Ali kupujete na popustima i koliko često pratite popuste? Ne idem uopšte na popust, kad uđem u prodavnicu, što mi se svidi, kupim. Kupite ono što vam treba, nebitno da li ima popusta? Pa i ne pitam, kad ima popust, obavestim ja, nekad ne kupim, jako je sa popusta. Zavisi, pravo da vam kažem, onako od nekog ličnog raspoloženja, nekad pratim, nekad ne. Ako sam u prodavnici pa naiđem na nešto što je zanimljivo i šta mi treba, to kupim, pa... I ako je na popusti, ako nije, tako da nešto nisam baš u tom smislu zainteresovana da pratim popuste. A šta je to najčešće što kupujete na popustu? Uglavnom prehrana. Uglavnom je to prehrana ovde, a ređe, garderoba, obuće i tako to. Retko kad, jer ja, pravo da vam kažem, ne vidim, a ne nosim naočare samo da bi videla, a gde je ono krupno, ja, znaš, ja... Onda uzmem, ako je to jeftinije, ja to uzmem. A ovako... A da li vas često taj popust povuče da uzmete nešto i ako vam možda u tom trenutku ne treba? Da. I ako mi je ne treba, ja ga uzmem. Da li često kupujete na popustima? Ne. Ne pratite kad je popust nečega? Daleko, nama u Trnavi to daleko. A da li mislite da ti popusti mogu da doprinesu da tipa rasteretite kućni budžet na mesečnom nivou u nekom velikom procentu? Ko ima uslova sigurno da ima, sigurno. I mi da smo bliže to bi koristili sigurno. Vidim da je nešto na akciji, naravno da me povuče, ali da idem od prodavnice do prodavnice, da vodim računa o tome koliko šta košta, to zaista ne. Ali moram da priznam da mi se ranije ono mnogo više dopadalo pre ovog slobodnog formiranja cena kad si od, ono što kažu, od Vardara pa do Triglava jedan isti artikal plaćao za istu cenu. Mislim da je ovo za nas kao potrošače jedna velika muka. S obzirom da postoje razlike u našim ličnim primanjima, u materijalnom statusu, verujem da ima ljudi koji vode računa o tome i koji za dinar ili dva kupuju u prodavnicama gde je određeni artikal jeftiniji. Pogotovo ako imaju decu, ako imaju jednu platu u porodici, mislim da je to je u redu. Ja lično, eto, ako naiđem na neku akciju i ako je to artikal koji mi odgovara, ali moram da priznam da je to dobar marketinški trik, ponekad izađem iz prodavnice i kupim nešto što mi i ne treba, ali ajde povuče na time što je nešto sniženo u odnosu na cenu koju ću da platim u kasnijem nekom periodu. Kad mi to zaista treba, onda me to povuče. Da li čekamo popuste kako bismo došli do pojedinih artikala? Da li hranu kupujemo na popustima i da li na kraju meseca možemo da kažemo da nismo u minusu? O tome danas pričamo sa našim gostima, a naše današnje goste predstavit će moja koleginica Dragana Mandić. Hvala Milena, dobar dan poštovani gledalci od mene. Sa nama danas u studiju su Ana Mandić, novinar i urednik. Dobar dan Ana i dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našli, pozdrav za vas i za sve vaše gledalce. Sa nama je također Milan Grujić, predsjednik Udruženja penzionera Srbije. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Pozdrav za vas i za vaše gledalce. Također sa nama je i gospodin Mihajlo Rabrenović, ekonomista. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. I sa nama je Eva Ras, naša poznata glumica. Dobar dan Eva i dobro nam došli. Dobar dan. I hvala što ste izdvojili vreme za nas. Hvala što ste me pozvali, pošto mnogi me na društvenim mrežama optužuju da se stalno žalim, pa to je prava emisija za mene da pričam na šta se žalim. Tako je. I da kažete na šta se zapravo ne žalite. Eto tako. U svakom slučaju krenut ćemo od samoga početka. Vi ste negde, gospodine Rabrenoviću, da kažemo, totalno u materiji, iako ću da vas pitam lično, da li vi lično kupujete na sniženjima i kako možemo da kažemo, kakve su navike potrošača? Da li generalno potrošači najviše kupuju na sniženjima? Pa znate kako, to je, rekao bih, jedna ekonomski dosta složena pojava. Kad govorimo o sniženjima, ona mogu da budu privlačna, uopšte uzev, ali treba tu pojavu posmatrati iz ugla i kupca, i prodavca, i proizvođača, i iz ugla države. Tu se tačno može u tokom emisije utvrditi ko šta dobija, a ko šta gubi. I neke stvari se mogu nazivati popustima, mada one to ne moraju da budu. Isto tako ima tu jako mnogo psihologije, ima tu jako puno veštine marketinga, ima tu puno, da kažem, i nekad impulsivnosti kad se uđe u tu priču. Vrlo interesantna tema koja pokreće svet, svako voli nešto da kupi. A znate kako, vidjeli ste dakle da Coca-Cola kao jedan od velikih brendova, ono obično trafiku nastoje, dakle, da brendiraju neki suncobran, stave nešto, zato što čovjek kad dođe do mesta potrošnje, on tada želi i da potroši. Isto tako i devojka kada se sredi za izlazak, dakle, ona lepo izgleda, atraktivna je i ona je na neki način na tom mjestu događaja mora, dakle, da privuče pažnju. To je jedan od stvari. Naravno, to se sve menja s obzirom da sad imamo i online prodaju i elektronsku prodaju. A što se mene tiče, da kažem, ja svakako kombinujem kada je reč o nekim stvarima koje mi trebaju u kraćem roku, svakako dakle da onda ne vodim računa o popustima, a kada je reč o nečemu što je možda duže vreme pratim i planiram, onda vodim računa, dakle, ukoliko se to može nabaviti, ali to ne mora da se zove popust, jednostavno treba se obavestiti, svaki kupac treba da se obavesti. I jedno malo isto, ako da kažemo, jedno malo zapažanje, kada dama krene krez Mihajlovom, ona je u stanju da obiđe celu ulicu i tamo negde na kraju da nađe neki džemper ili nešto što joj se dopada, da je atraktivno, a da je možda sa povoljnom cenom. A muškarac prvo, drugu ili treću, prvu, eventualno drugu prodavnicu, evo sad od njima, prva ili druga prodavnica i on kupuje, zadovoljava potrebu i ide dalje. Tako da žene su možda zahtevnije u tome. Da žene više troše. Kako je? To ćete nam vi objasniti. To ćete nam vi objasniti. Jel žene više troše? Pa znate kako, zavisi sve od mogućnosti, to je, da kažemo, stvar pojedinačnih mogućnosti, ali svakako da žene mogu da utiču, žene menjaju ovaj svet, žene su jedan točak razvoja društva, motivacioni faktor, zbog njih mnogo toga radimo, pa stvaramo i tako da su one direktno, one mogu biti direktno potrošači, indirektno mogu da utiču, kaže, vidiš to je ovo lepo, dobro bi bilo da i mi to imamo. A na šta žene najviše troše, a na šta muškarci? Pa znate kako, to će dame bolje da objasne u studiju, ali sigurno je da jedna od svakodnevnih stvari dame vole da kupe garderobu, gotovo svaki dan sebi nešto uzmu i tako dalje. Isto tako vole da opreme kuću. Treća stvar, isto vrlo, možda nisu direktno one kupci, ali često i jesu sa razvojem savremenog društva i povećanje njihove ekonomske moći, ali isto tako one i tekako mogu da utiču kakav se auto nabavlja ili možda da se nešto u stanu preuredi i slično. Koje možda boja auta i... To naročito vole da utiču. Ja se slušam da svaki dan idem da kupujem garderobu. Da li ste se pronašli u tome ili sam nešto pogrešio? Zar nije tako? Zar nije tako? Šta žene najviše kupuju? Ajde, kažemo, mlađe generacije, pa ćemo onda... Ja ne znam, prvo što se tiče mene i moje kupovine, ja kažem, pošto je malo dete, ja stvarno kažem za moju kupovinu, apropo ovo prve teme za popuste, moja kupovina izgleda kao da kradem, ja uvek kažem, zato što, znači, stvarno trčim, u 95% slučajeva smo zajedno, trčim kroz one rafove, završim sa 3 puta većim računom jer on ubaci nešto što me ubedi da je to sad i nikada više i da nikad ništa bolje, lepše i ukusnije nije video, naravno to stoji posle na polici, nikad se ne potroši, dakle bacim pare. Ne stignem da vidim da li je nešto na akciji ili nije. A što se toga tiče šta najčešće kupuju, u mom slučaju možda kozmetika, ali ja sam baš idealan potrošač, ovo što ste vi sad pričali, u smislu da volim da vidim da je to nešto lepo, da to lepo izgleda, ta neka estetika samog proizvoda, preparata, pa me to privuče da probam nešto novo, pa pročitam eventualno sastav, ali kozmetika. A online prodaja, što je pomenuo? Online prodaja, ja sam se oprobala stvarno sa tom online prodajom, posebno u tom periodu kad se prodala, pa posle je bila pandemija i onda je meni to bilo interesantno i mislila sam da ću stvarno da uštedim vreme i onda sam jedan period preterivala u toj kupovini i onda sam shvatila da stvarno je bolje otići u prodavnicu, probati, videti. Jeste, zato što vam stigne artikl, onda vi poklonite nekome, tako? Ako je pa boja niko sa fotografije, pa se čeka, pa ja žurim, pa mi treba namenski za neki događaj, pa ih onda zovem, pa ih presiram, pa kad će da stigne, pa to mi treba za subotu, pa nastane opšti haos i uvijek mi prestane ta online prodaja, tako da definitivno je bolje otići u prodavnicu iz mog iskustva. Jeste, oči u oči, a kad odete oči u oči, jel imate nekih privilegija s obzirom na to da ste poznata voditeljka, tako da... Nemam, sad razmišljam o tome isto, zato što sad razmišljam apropo toga kako to nije ni poslednja radnja u Knez Mihajlovoj što ste vi spomenuli, nego bukvalno uletim, u 95% i tu slučajeva ako mogu da ne probam, neću ni da probam, nego odokativno raširim i odem na kasu i to je to. Ne stižem tu nešto preterano ni da isprobavam i ne volim nikada, ni i ranije kada sam imala vremena nisam voljela tu na tenane kupovinu da gledam, da jurim rasprodaje, da isprobavam, da onda razmišljam šta sa čim ide, šta mi nedostaje, nego bukvalno ako su mi potrebni, jedino što moram su pantalone. Ovo sve ostalo, haljine, bluze, košulje, majice, odokativnom metodom, da li mi je veličina dobra ili nije dobra, uzmem i to je to. Dragana, odmah da pitamo gospodina Rabrenovića ovo online prodaja. I sad ako dobijemo nešto što nismo poručili, šta onda da radimo? Pa evo, upravo je urednica Mandi, zaista lakše je kupovati nekakve tipske proizvode. Nešto što vi ste sigurni da će po kvalitetu i po osobinama da zadovolji. Ali ako smo već pogrešili. Ali neko se usuđuje da, kažem, kupuje i zaista stvari koje bi bilo bolje fizički probati u radnji, na primjer cipele ili nešto slično. Znate kako, nekada se treba uzdati u sreću, kako kaže, sreća prati hrabre, pa se često puta desi da se i pogodi broj da je mušterija zadovoljna. Ali isto tako često puta se desi da mušterija želi da vrati taj proizvod i po pravilu vraćaju, s tim da kupac mora da plati poštarinu. Jedan određeni rok, jednostavno prodavac se ne upušta u razloge zašto se vraća u jednom kraćem roku i to je možda i jedan način da se ljudi ohrabre da putem interneta kupuju, inače bi rekli ne mogu to. A neko kaže neću zaista da kupujem uopšte preko interneta, komplikovano, lakše da dođem u prodavnicu. Eva, a šta kaže vaša generacija i vaša branša? Kupujete li vi na popustima? Ja vas slušam kao da živite na drugoj planeti, a ne sa mnom. Je li tako? Jer ja imam takva iskustva sa kupovinom da verujem da imaju i drugi, da piše akcija, a kad dođete na kasu i ako ne izigravate špijuna, naplate vam kao da nije akcija. Evo, Eva, ja imam to iskustvo. Pa ne, to je... Onda isto tako u raznim tim supermarketima ima nekih kartica koje mene strašno vređaju. Jer šta znači? Ako vi mnogo kupujete, vi ćete dobiti popust. Ako ste bogati, oni će vas uvažavati. Ako kupujete malo, onda ako nemate tu karticu, to je neko raslojavanje, nešto imbecilno. To sam videla i u Americi. Ali u Americi to ide drugačije, ne ponižava ljude, a kod nas to ponižava. A te jadne kasirke koje ceo dan govore imate li karticu, da li imate našu karticu, imate li karticu, to je isto nehumano. I šta znači ta kartica? To je u stvari neka vrsta, ja mislim, lojalnosti. Ne, to znači isto da neko je uvažavan, neko nije. Oni to pravdaju, ako ja smijem da se ubacim, nisam ekonomista, naravno, evo ekonomista neka mi ispravi, u smislu lojalnosti. Dakle, ukoliko imate karticu, vi ćete imati veće pogodnosti u toj radnji. Pa draga, šta znači da ja sam onda građanin drugog reda? I ja u tu radnju više i ne idem gde mi reklamiraju kartice. Samo treba da se opredelite da ste lojalni. Ne, pre svega ja sam u jednoj radnji, pošto ovo nije reklamna emisija, tražila tu karticu. Pa tu karticu je vrlo komplikovano dobiti. Da mora da se ispuni formular. I ja ne dam nikome moj žiro račun i moje bankovne i nikakav online ne dajem jer isto na tim društvenim mrežama vidim da se to zloupotrebljava. Kad smo kod zloupotrebe, Ana, vi ste imali neku vrstu zloupotrebe, je li tako? Nešto sa karticama? Ja sam u posljednje 2 mjeseca imala sve moguće zloupotrebe kada su u pitanju kartice. Jedno večer u 7 sati mi je stigla poruka kako mi je blokirano sve od strane banke iz preventivnih razloga, svi računi. Ja sam nazvala banku i onda su mi rekli da je 28. decembra prvo instaliran wallet online preko kog su prekopirani podaci i da su bila 2 pokušaja plaćanja online putem moje kartice koje je banka na vreme prepoznala i stornirano je, dakle nije prošla ta... A ko je to pokušao? Jedno je u Rumuniji, jedno u Milanu. Znači to ošte nije kod nas i nikada se nije saznalo ni ko je, ni šta je, već prekopirani podaci. I onda sam ja pokrenula ideju da se i kod mene u programu baš tom temom bavimo, gde su meni objašnjavali da je čovjek meni pokazivao na kartici kako je idealno da postoje te kamerice. Ja ne znam da ja živim, pošto ja zaista nisam znala da se to dešava. Jedno su mi ljudi rekli da je to nešto na što bi itekako trebalo obratiti pažnju od onih stvari u kafiću kafiću da ja, na primjer, vama dam svoju karticu i kažem platite račun da se ne radi, ali on mi doneo karticu tekućeg računa gde je selotipom su poslednje 4 cifre bile zalepljene, gde one 3 zaštitna koda, odnosno 3 broja na poleđini kartice takođe se nisu videle i da je bilo prelepljeno prezime i rok važenja kartice, a to znači da kada je na bankomatu, ukoliko stvarno neko želi i postavi kamericu dozgo kako bi zloupotrebio te podatke, ako vam već uzmu PIN putem kamere, ne mogu da vam uzmu podatke, odnosno ne mogu da nadovežu. Nekoliko dana nakon toga mi je stigzalo za mail da su 4 pokušaja bila da se uđuje na moj Gmail nalog iz Amerike i dobro, ovo već standardno i tekuće one varijante WhatsApp, poruke, ne znam, bilo je, tad su me pitali za Poštu Srbije, da li su mi stizali poruke da bi trebalo da se doplati neka gramaža za preuzimanje paketa, da je to neki virus koji je u tom trenutku, ali ja nisam išla na to. I malo postižu sa američkog ili sa kog već broja poruke. Znači, Eva, niste bezrazložno uplašeni, očigledno? Ne, nisam se ja uplašila, nego ja, otkad je došlo ovo digitalno doba, ja sam postala špijun i ja samo gledam cene, pamtim cene. Kad dođem na kasu, gledam šta kuca, jer tu ima takvog raskoraka i znate do čega sam došla. Nikad više od 3 stvari ne uzmem. Pošto sam dokona baba, za razliku od vas, Ana, imam vremena 5 puta da odem i da kupim, ali da se proganjam na kasi i da se borim za sopstvene pare da mi ne ukradu, pa to je strašno. I to tako ležerno. I znate šta, ona žena tamo koja to naplaćuje nije kriva, nego je kompjuter programiran tako da vas prevare. To je fenomenalno. A sada ćemo pogledati izjavu Ljubiše Samačića. Pamtio sam ono što je najbitnije, da je proja i kačamak su bili glavno sredstvo za preživljavanje, da je majka možda spremala najbolje posne sarme na svetu. I onda sam samo spoznao jednu stvar, da sirotinja nije najteža stvar u životu. Naprotiv, ona je pokretačka. Ona je meni pokrenula, verujte mi, takvu energiju da sam ja kao dete od prik 11, 12, 13 godina počeo da osvajam život, počeo sam u stvari da grabim i gradim. Zatim ćemo pogledati izjavu oca Predraga. Gospod dozvoli u životu da imate puno para, slava mu i hvala mu na tome, i dalje sam liturgijski. Na ljudi kažu, ja ako budem imao para puno, ja ću da pomažem druge. Ko je to tek laž? Vodite računa. Nije tako. Ti, ako si naviko da pomažeš druge, i kad nemaš, pomagat ćeš ih i kad budeš imao. Ti ako nisi naviko da pomažeš ljude, nikad. Kad budeš imao, tek onda nećeš. Onaj ko je naviko na dobro, on će dobro da radi uvek i svuda. I pare ga neće sprečavati. Pare ne menjaju ljude. Pare samo otkrivaju ljude. A ti sebe nisi definisao, nisi pokazao ko si. Ti nisi pokazao ko si. Ti ne znaš ko si. Samo znaš da imaš puno para i bojiš se da ti ih neko ne otme i gledaš da ih sačuvaš i da uživaš u tome, jer je život kratak. On ne zna ko je kao čovek. Ne može da zna, jer on odbija da zna istinu, a zna da je on smrtnik. To je istina koju niko ne može da porekne. E ti ljudi koji imaju puno para, oni će da urade sve što mogu da budu besmrtni. Ako ne mogu da budu besmrtni ovako, onda će oni da gledaju da ostave neki trag. Evo, pogledali smo 2 priloga. Gospođo, evo, da li ste poslušali ono što je rekao vaš kolega? Da li smo možda pre bili skromniji? Pa ja nikad nisam bila skromna, uvek sam bila drčna. Da. I uopšte mislim da skromnost unazađuje čoveka. Vi morate imati velike ciljeve da biste male ostvarili. Ne možete da imate mali cilj, jer ako to ne ostvarite, ali ako težite nekom velikom cilju, onda niz malih stvari ćete dobro uraditi na tom putu. Tako da skromnost, uopšte u životu skromnost unazađuje. Morate držati do sebe, verovati u sebe, voleti sebe. Ali ono što mi je ovdje bilo zanimljivo u ovom drugom, moj deda je bio rabin i uvek je govorio da sve što je za pare jeftino je. Da ono što je skupo se ne prodaje za pare. I drugi motiv, ono da pomažete druge ljude. Ne možete vi preuzeti odgovornost ni za čiji život, čak ni za život svoje dece. Da to da pomažete druge, to je zavaravanje. Jer šta ako date sve što imate, a ja sve što imam sam zaradila i stalno zarađujem. I ako on to dobije i ne zarađuje stalno nove pare za to, vrlo brzo će ostati bez. Da to znate, oni misionari koji su išli u Afriku, oni su učili siromašne ljude kako da seju kukuruz, kako da odgaje kukuruz da bi imali šta da jedu. A ovi koji žive na Aljasci, njima nose avionima krompir, šargarepu, i nedavno sam čitala na internetu da su se Kanađani pobunili i rekli neka oni sa Aljaske siđu i žive među normalnim ljudima, šta ćemo da im šaljemo šargarepe tamo, ako nema uslova za život. Tako da, a moja generacija, mi živimo po nekim drugim postulatima, da ovo online plaćanje i ovo doba meni apsolutno ne odgovara. Da ja ne znam gde su moje pare, kuda putuju, koja će roba da mi stigne. Ima mlađi koji dalje vole da odu u poštu i da plate račune. Ja, draga, ne mogu to da iščekam. Ja moram da nađem radnju, da pipnem, da uđem u to, da pomirišem, pa ako ne može... Da li je to to? Tako je. Gospodine Grujiću, da li se slažete sa Evom u vezi sa skromnošću i pitanje svih pitanja, kako penzioneri žive od prvog do prvog? Pa znate šta, slušao sam veoma pažljivo kolege i ovaj fenomen skromnosti, i on je društvenog karaktera. I mi ga veoma pogrešno tumačimo. U suštini, skromnost podrazumeva kontrolu i emocija i nekih unutrašnjih potreba i okruženja da kanališete na najbolji mogući način i po sebe i po okruženje. Kad kaže skroman, znači da uvažava okolnosti iz okruženja, procenjuje situaciju i da ona maksimalno što je najvrednije u njemu. I naravno ima i onaj drugi princip, a to je kada prevazilazite svoje mogućnosti, znate, kad želite se prikažete i kao veći potrošač i kao veći... Jesmo onda bahati, šta smo? Molim? Kako to definišemo, da li smo tada bahati? Pa znate, ima svega. I megalomani, i bahati, i neprimereni trenutku, i situaciji, i nevaspitani iz kuće. Znate šta znači vaspitanje iz kuće? Znači da unosite osnovni društveni red. I to prvo dobijete u kući da hvale. Setim se jednog profesora, on je bio Ljubiša Damović, jedan izuzetan gospodin i ambasador. I ovako kad dođemo na ispit nije voleo neuredne ljude. Pa je rekao, znate, izvinite, hvala i prijatno, neko šta ništa, sve govori o čoveku. Tako i ovo kad kažete vi neki skroman. Ima mnogo ljudi koji imaju puno novca, ali su veoma odgovorni, kontrolisani, umereno ponašaju se prema stvarima jer su definisali tako svoj način života, da usaglase ono što mogu da ostvare sa onim što definišu svoje potrebe. Zašto je ovo značajno? Mi živimo u dva paralelna sistema. Vi ste malo mlađa generacija, mi smo bili u jednom egalitiranom društvu, približno jednakih mogućnosti i jednakih primanja. I onda smo se tako i razvijali sopstvene i sistem vrednosti oko nas. Pa znate, dobijali ste najveće vrednosti koje može čovjek da ostvari. Ali vidite, sad se mnogo toga promenilo i baš zato vas pitam, kako danas žive penzioneri od prvog do prvog? Danas dobijali ste, čekate jedno vreme, određen broj godina da dobijete stan. Nije važno da li je on 30 ili 50 kvadrata. Znate koja je to danas vrednost? Za jednog mladog čoveka, kada ti 50 kvadrata košta 150.000, koliko on meseci i godinu treba da radi da bi to ostvario? U nekom prosječnom radu što ide, da ne govorim o ovom siromašnom delu na koji se odnosi i penzionerska populacija i značajan broj radništva, izuzetno siromašnog statusa. Ali ono što je najvažnije, što ćemo mi morati ovim novim uslovima da se priviknemo na te razlike. Ja znate šta, nije u Americi slučajno, oni imaju isto beskućnici, imaju na milione. To nije razlog da oni to ne mogu da reše. Oni mogu vidjeti, oni potapaju pšenicu, potapaju jabuke, ali neće da im podele kao socijalnu pomoć. Zašto? Jer su razvili drugi sistem vrednosti. Onoliko koliko vrediš, toliko tebi pripada, tvoja lična sreća zavisi od tvoje sposobnosti i tvoje moći. Mi smo sve kontra od toga. Suviše smo bili socijalizirani i ja nisam nostalgičar, ali uvek za one vrednosti. Ja znate kako se meri kvalitet života i kvalitet društva? Kako živi većina stanovništva? U ono vreme koje smo mi, jedno fino vreme iza nas, od 70-ih do 90-ih godina, bilo je to vreme i prosperiteta i napretka porodičnog i najvažnije, da su imali veliki broj mladih ljudi pristupa obrazovanju, a obrazovanje je moć. Obrazovanje je snaga. Sve iz toga protiče. Vi ćete da ostvarite i novac, razvit ćete kulturu potrošnje, naučit ćete da organizujete svoju porodicu, kako ona da se ponaša, kako ekonomski da opstane. Sve ako imate znanje, moć i ako imate odgovornost. A šta kaže, izvinjavam se, moram da se vratim na pitanje koje sam vam već treći put postavila, šta kaže prvi među jednakima penzionerima? Pa znate šta, kako žive penzioneri od prvog do prvog? Ja bih više volao da pričam o temi kako da dođu penzioneri do dostojanstvenog života. Jer njima je jako... A da li mislite da nije dostojanstven život trenutno? Pa nije, znate šta, ovo je iskreno rečeno, ovo je preživljavanje. Možemo da nađemo milion razloga zašto je ovako, da je mogla bude gore, ali u suštini to je populacija čiji su dani u najvećem broju slučajeva jako odbrojeni, znači da li je to 10, 5 ili manje godina, ali u principu idete ka nekom kraju i trebalo bi u kruni nekog svog života u ostvarenoj porodici da imate i neki pristojan život. Kad kažete, ne da vam se svodi život na prebrojavanje dinara i da li možete da uzmete litar mleka ili da uzmete jedan hleb ili da će vam biti višak, uzmete pola još. Ja ovo govorim sa aspekta proverenosti. Recimo, ako imate od 1.600.000 penzionera, ako imate preko 900.000 koji primaju do prosječne penzije, znači do 39.000, gde mu je tu i lekovi, i hemija, i hrana, i komunalije. Pa znate, mi nikad nismo govorili ovde, pokušali smo da je jedna zdravstvena korpa, ne mora budu lekovi, da to budu osnovni vid ljudske higijene. Ne možemo bez 3 do 5 hiljada. Sad zamislite ti ljude koji su radili, znači oni su osuđeni i na šparanje, na jako veliku štednju, na odricanju mnogih dobara koji se računaju nužni za svakog pojedinca, da ne govorimo o porodici. I kad ste rekli da li žene više troše, pa one troše u smislu jer one su stup kuće, oni vode i u najvećem broju slučajeva vode i domaćinstvo, vode i ličnu potrošnju, vode ekonomiju i normalno je. Mali broj ljudi ima privilegiju da može da ima slobodan izbor. Znači da u zavisnosti od njihove sklonosti, želja i tih afiniteta, da li da prati modu, da li da naplaćuje trajna potrošna dobra, da ih nabavlja vezano za hranu posebno. Znate, ako neko nije lagano, ako gledate stalno da idete, da budete na salami i parizeru ili recinama, viršama, svi kažu toliko aditiva, toliko otrova, toliko ovoga. A vi ste prinuđeni da svoj život menjate na taj način. Tako je, mi imamo sad gledalca na vezi. Tako je, imamo sada jednog gledalca na vezi. Dobar dan, i ko nam se sada javlja? Dobar dan, Ilija Ostraljanović iz Bora. Dobar dan. Da li imate neko pitanje za naše današnje goste? Prvo da pozdravim vaše goste. Raz da pozdravljam puno, jer gledao sam je u višim serijama i filmovima i svaki čas. Ovo gospodina iz penzionerskog da pozdravim puno, pošto i njega znam iz Vrljevske banje, treće doba olimpijskih igara. Imam par pitanja. Ja sam penzioner 18 godina, radio sam u jamu 30 godina, pa sam penzioner. Samo da mi kažu šta znači u trgovinama, u većim marketima, šta znači onaj popust, akcije. Ja bi to želeo da znam, znate zbog čega. Ja sam bio u Maxi u Boru i vidim maslinovo ulje 700 i nešto dinara. Ja uzmem flašu, dođem na kasu. Kad dođem na kasu, kasirka mi kaže 1200. Kažem, pa gospođa tamo piše. Kaže, ne znam ja šta tamo piše. Kaže, ovdje toliko piše. E pa ja bi samo to bih htio da znam šta znači taj, ja ne mogu to da razumem, ali šta znači to popust neki? Koji je to? Sada ćemo vam odgovoriti, imamo ekonomistu u studiju. Gospodine Rabrenoviću, imamo odgovor. Sa zadovoljstvom. Pa evo, ako ste ušli u taj maloprodajni lanac, dakle, iz ugla te samoposluge, da je nazovemo starovremenskim jezikom, oni spuste cenu nekoliko proizvoda i oni time privlače kupce da dođu u samoposlugu, komši jedni drugima kažu spuštena je cena i tako dalje. Mislite, kad na izlogu piše 70%, mi uđemo, a većina proizvoda nije na 70%. Hajde da pričamo o ovima časnima. Znači, tačno je, nije sve spušteno, ali nekoliko proizvoda je spušteno i jednostavno na taj način se privlače kupci, povećava se prodaja, oni već dođu u samoposlugu i kupe nešto što nije na akciji. Zatim on dolazi do gotovog novca, prazni zalihe, prazni magacine. Ali naravno, kad spusti tih nekoliko proizvoda cenu, on malo i smanji tu profitnu maržu. Tako da veština trgovine podrazumeva da se dobro balansira i u oni proizvodi koji su na akciji i oni koji nisu na akciji. Tako da razumem gospodina koji se javio. Ako mogu samo da se nadovežem... Kaže mi koji je revoltiran zbog toga. Da, on je revoltiran zbog toga što možda ga dovode u zabludu. Oni ga dovode u zabludu, možda kad je došao, to stvarno je prevarno ponašanje i on može da se obrati inspekcijama ako je rečena jedna cena ulja u prodavnici, a druga na kasi. To je vam tačna cena ispod artikla. I sad već neko, prosto vi mislite to je to, a ne pogledate onu šifru, onaj mali broj koji je zapravo se odnosio za neki drugi proizvod. Upravo to, ima i takvi dovođenja u zabludi, ima u zabludu dovođenja, ali neki put se i desi da su oni u toj tranziciji, velika je samoposluga, dok oni sve obigraju, dok zamene te cene, to bi trebalo da rade noću kada prodavnica ne radi. Ali evo da se nadovežu samo kratko... Gospodine Rabrenoviću, što to uvek na račun kupaca, te greške? Što nisu na račun njihov. Pa znate kako, kupac je uvek slabija strana, to nije simetričan odnos. Kupac je asimetričan, to je asimetričan odnos i kad odete kod hirurga, on vam kaže vama je potrebna operacija. Šta vi znate, da li vama to treba ili vam ne treba, znate. Isto tako i kad dođete u tu Knez Mihajlovu ulicu, vi niste totalno obavešteni. Ta asimetričnost informacija vas dovodi u jedan inferioran položaj. Zato je važno da ne donosimo odluke impulsivno, da se dobro obavestimo i onda mi možemo malo svoj položaj da poboljšamo. Kažem ja da izigravam špijuna, da sve sastavljam. Ali nisu da li se priča recimo o nabavci neke luksuzne robe ili neke svakodnevne robe, nekakvih dobara koje su potrebne čoveku i tako dalje. Setimo se, one antičke mudrosti se setimo da je najveća vrlina sredina i naći meru, pa i ta skromnost, ali u čemu su oni želili da budu ekskluzivni? U onim antičkim, kako da kažem, figurama, u umetničkim delima. Dakle, nije isto ta, da kažemo, po svaku cenu obsesivna potrošnja. Ona dolazi sa razvojem potrošačkog društva, sa razvojem kapitalizma, zato što kapitalizam živi u podsticanju potreba čoveka. Dakle, i to vrlo jednostavno, kad pogledate one reklame, oni spajaju sreću sa ostvarivanjem materijalne potrošnje. Da će čovek strašno da se usreći ukoliko on što više troši. Tako da, jednostavno, ceo mehanizam potrošačkog društva i kapitalizma je zasnovan na tome da on vama stimuliše potrebe da vi stalno zadovoljavate prvo od onih baza, pa onda koliko možete da dobacite onih što većih. Zato čovjek mora da bude edukovan kao potrošač, da bude oprezan i da država radi svoj posao. Tako je. Mi ćemo sada pogledamo sljedeći prilog, a to je sniženja i rasprodaje. Treba razlikovati letnja, odnosno zimska sniženja, akcijske prodaje i letnje, odnosno zimske rasprodaje. Sniženja mogu biti letnja i zimska sa prodajom zaostalih proizvoda iz kolekcije i starih zaliha. Kako potrošač ne bi došao u zabludu, treba provjeriti da li su procentni sniženja odgovarajući na proizvodima koje kupuju. Trgovci kupca mogu dovesti u zabludu, stavljajući na primjer sniženje od 70%. Ali kada uđete u radnju, ono važi samo za par artikala. Za ostale proizvode 5 do 10%, a za druge često ništa. Potrošač treba da pogleda koja je bila stara cena i koji je procena sniženja, da li je to ta snižena cena. Letnje i zimska sniženja traju obično 30 dana, julska i decembarsko-januarska. Akcijska prodaja podrazumeva prodaju proizvoda dok se zalihe ne rasprodaju. Ograničava se na 7 ili 30 dana i mora biti ograničena jer se posle akcije roba povlači ili u regularnoj prodaji. Evo, čuli smo ovaj prilog u vezi sa sniženjima i rasprodajama. Ana, je se vama desilo nekad da uđete u prodavnicu, baš ovo što Eva priča, dakle da uzmete neki artikal, da dođete na kasu i vidite da je to sasvim neka druga cena i da kažete ja ovo neću da kupim, ili je sramota? Je sramota to kod nas? Nije sramota i meni se događalo da ne vidim da dole piše da je to povlašćena cena za ovo čemu ste vi pričali ukoliko ste vlasnik neke lojality kartice. Inače sam jedan period svog života imala sve žive aplikacije i sve žive kartice. I ja bukvalno nisam mogla novčanik da zatvorim od onog štosa kartica koje su stajale iz svake prodavnice, iz svake knjižare. Gde god da sam zakoračila, ja sam vadila te kartice, onda sam posle prestala da ih koristim i imala te aplikacije koje takođe traže na kasi. Tako da je to bilo moje da ne vidim nešto, odnosno da previdim da ta cena je povlašćena cena ukoliko ste član tog lojality kluba, određenog marketa, prodavnice ide. Ali nije sramota, trebalo bi pitati, raspitati se. 1000 puta sam se zatekla na kasi gde čujem da kupci pitaju kasirku zašto je ta cena, koliko ovo košta ili nije označeno pa da znam da li imam kod sebe novca ili nemam. I isto tako, pa na primjer ako već pričamo o potrošnji, to je legitimno i za restoran i za jelo i sve su to stvari koje potpadaju pod to da možemo da kažemo i da reklamiramo nešto za što nismo i ako nismo zadovoljni. Na primjer i vi kad ste objašnjavali za online prodaju i jeste ovo kako ste vi naveli da ukoliko niste, znam ja kada sam vraćala, ja plaćam poštarinu, ali posle ne vraćam, odnosno ne naplaćuju zamenu ukoliko je u tom cenovnom rangu. Ali imamo apsolutno pravo, sad je i to produženo, je li tako, kada pričamo o zameni robe? Do koliko sada ide? Do godinu, dve čak? Znate kako zavisi od proizvoda do proizvoda, isto tako da li se kupuje u zemlji ili u inostranstvu. Tako da bi trebalo... Daju jedan određeni rok. Postoji, da. A jel gledate račun? Jel gledate konkretno? I to ste u pravu. Da, ja svaki put kad izađem iz prodavnice bilo koje, ja pogledam račun. Ali ne znam zašto. Zapravo znam zašto. Ne zato što želim da vidim da li sam ja to sve dobro platila, nego prosto imam neki osjećaj da ne želim da budem prevarena. Jer mi se više puta desilo to što vi pričate, Eva. Znate. E sad, bacite. Nijem groznu naviku da odmah bacim taj račun. Eva, jel vi bacate račun ili pogledate svaki put? Ja ne da pogledam, nego ja sve u glavi izračunam. I kad mi na kasi kaže drugu cenu, ja onda kažem da sam ja bolji računar nego taj kompjuter. Jer prosto, to je neko osjećanje, ne želite da budete budala. Nije meni žao da dam 10 dinara ili 100 dinara više. Ali ako tamo piše ono, onda hoću da je to tako. To je tačno. A, gospodine Rabrenoviću, ko štiti prava potrošača? Znate zašto vas to pitam? Zato što sada imamo već neko vreme proizvode u istoj ambalaži, ali različite gramaže. Da, to je isto jedno posebno pitanje. Što se tiče prava potrošača, pre svega inspekcije štite i štiti jednostavno edukovan izbor. Dakle, ja bih želeo da kažem da najveći broj prodavaca, nisam ja njihov advokat, ja sam profesor menadžmenta, ali da kažemo, najveći broj prodavaca časno i odgovorno radi svoj posao, ali ovakvi primeri odstupanja od te prakse, od dobre trgovačke prakse, bodu u oči, smetaju i jednostavno narušavaju ugled čitave branše. Tako da, pre svega država štiti, svako može da se obrati nadležnoj inspekciji sa pritužbom, da dostavi račun ako je kupio ili na drugi način i tu se reaguje. Isto tako postoje i udruženja za zaštitu potrošača. Ona također igra jednu određenu ulogu i jednostavno ne postoji savršeno društvo. U svakom društvu mi imamo ovdje oko 7 miliona građana. Jednostavno mnoštvo procesa se dešava, veliki broj transakcija. U velikom broju tih slučajeva jednostavno nešto mora da se desi na planu tih odstupanja. Ali najveći broj slučajeva, rekao bih, da dobro funkcioniše. E sada, što se tiče kupovne moći, tačno je da smo mi prošli kroz razne periode, da je bilo nekih i globalnih kriza i ranijih kriza i tako dalje, ali evo jednostavno ovo novije doba, opet videli smo, plata je bila prosečna pre 10 godina 300 i kusur evra, sada je duplo više, tako da... Naravno, bilo je tu mnogi stvari, imali smo i ekonomsku krizu i tako dalje. Tako da stvari se popravljaju. Ja uvek gledam ne samo iz ugla potrošača, nego iz ugla nekoga ko stvara novu vrednost. Znači, mi svi, naročito u redu, kada je reč o penzionerima, oni trebalo da žive dostojanstveno, država se trudi koliko tu može, ali kolač je taj jedan, raspoređuje se. Znači, uvijek je važno da mi, generacija koja nosi taj razvoj, da mi se potrudimo da stvorimo taj veći društveni proizvod, da se više napuni budžet i iz toga onda idu razne te socijalne funkcije za sve te osetljive grupe. Studentima se izlazi u susret, imaju domove, imaju prehranu, penzioneri imaju opet dakle da troše, nezaposlena lica, oni koji su bolesni privremeno i tako dalje. Tako da jednostavno uvek kad se pomisli o potrošnji treba se setiti i od tog načina proizvodnje. Druga stvar, pa videli smo dakle i jedna Nemačka ima trenutno problema, naravno ti problemi su drugih dimenzija, ali jednostavno ima dosta izazova u raznim ekonomijama širom sveta kad je na planu potrošnje. I onda se tu otvara pitanje da li štediti ili trošiti i ako se troši, na šta da se troši, ako neko želi da čuva novac, kako da ga čuva i tako dalje. Tako da jednostavno mi smo opet jedno društvo koje je slojevito i u pogledu zarađivanja i u pogledu svega ovoga. Važno je dakle da se kao društvo razvijamo, da znamo od čega proizlazi taj društveni proizvod, a to je samo od povećanja investicija, od povećanja proizvodnje, od povećanja izvoza. Eto, to su te neke stvari, a to ne ide preko noći, ali postepeno ide. Da, mi imamo još jedno uključenje. Dobar dan i ko nam se sada javlja? Dobar dan, da li se čujemo? Dobar dan. Dobar dan. Da li nas čujete? Čujem vas, čujem. Da li imate neko pitanje za naše današnje goste? Imam pitanje za ovoga što se brine o penzijama. Gospodina Grujića, izvolite. Da ga upitam samo kako pričaju o tim penzijama, ovim penzionera nemaju ni do 30.000, kako da žive i kako da prežive. Ako samo treba za lekove pola od toga, a gde su troškovi, a šta ćemo jesti? Hvala vam na ovom pitanju. Gospodine Grujiću, eto, to je ono što sam vas ja pitala od prvog do prvog. Ono sve vreme i na svim vašim emisijama i ono što je nama u razgovoru sa Vladom i stvarno imamo jednu jako veliki broj penzionerske populacije, to je negde oko 600.000, 500-600.000 koji istinski žive na ivici egzistencije. Oni imaju objektivan osjećaj siromaštva. Oni nisu apsolutno u cifri u 2-3 hiljade da spadaju granice, ali imaju osjećaj po mogućnostima da odaberu neka dobra lekove. Ovo je veoma jednostavno pitanje. Ako primi 30.000, to je dnevno 1.000 dinara. To je sve ono što smo pobrojali. I hemija, i lekovi, i komunalne usluge, i hrana. O hrani ne govorimo. Ja moram da kažem, svud je poskupela hrana. Pa ste za 2 godine inflacija bila 25%. Sir, mleko, jaja su poskupili 54%. Meso je poskupilo 35%. Hemikalije 27-28%. Naravno, koje je rešenje? Pa ono što ste uzimali kilogram, uzimate pola kila, ono što je pola kila 200 ili 300 grama i šta vam? Pada vam kvalitet života, pada vam imunitet, pada vam zdravlje, lična zaštita, zdravstvena. Mi mora da nađemo način. Naravno, i država pokuša, bile su one pomoći. Kako pomažu penzionerske kartice? Gde si pomoći? Pa znate šta, u principu, evo, veoma sadržajan odgovor. One imaju dobru nameru. Znači, PIO fond je napravio sa 800 raznih ustanova, udruženjama, kompanija, razne moduse i mogućnosti za određene benefite. Ali mali broj ljudi je u prilici da to ostvari. Zašto? Pa onaj koji prima 30.000, njega interesuje samo hrana. 60% od toga njega košta hrana. Znači, vezan je za trgovinske lance, za popuste, za zelenu pijacu, tamo što mu treba svaki dan. Veoma teško će doći u situaciju da mu treba neko putovanje, veoma teško će doći u poziciju da taj može da odvoji da ode u banju. Jer ovi koji, pa ste ove godine 60.000 penzionera je konkurisalo za banju, a dobilo je 22.000. A ima i 1.600.000. Ali ako smijem da se uključim, ima istina u tome većinom, ali treba se setiti, ova emisija posle ručka pa malo ovako lagre atmosfera. Samo ako mogu malo da završim, vezano što vi ljudi kažu, vi imate odgovornost prema njima. u smislu da ta priča odražava njihov način življenja i njihove materijalne mogućnosti. To je suština. I da budete verodostojni u tome. Mi kad smo razgovarali i u vladi, gdje smo naišli na veoma dobro razumevanje i kao posljedica toga su bile ove solidarne pomoći i povećanja penzija. Da se uhvati korak, da osjeti se taj boljitak. Ostala je vaša replika, kako da se nadovežete na ono što je gospodin Grujić rekao. Pa ja cenim gospodina Grujića, on je sjajan zaštitnik penzionera i uopšte te društvene grupe. Mi ovdje razgovaramo ovako u tim finim tonovima. Pa znate kako treba tu pojavu položaja penzionera sagledati iz svih uglova. Mi kao narod skloni smo da zaboravimo, dakle da smo imali u prvoj deceniji 21. veka čitav niz aferaških privatizacija, mafijaških, da je privreda prodata u bescenje. Da ne nabrajam sada čitav niz primjera, znate, i kada se tako osiromaši država, ovo je sad jedno popodne, ovako za laganije note, ali sad imamo situaciju da jednostavno neke kritike iznosi opozicija, to u stvari bivši režim. Sad oni dele lekcije, a tamo ste imali ljude koji su oborili kurs dinara sa 80 na 120, pa to je krivično delo par excellence koje bi trebalo se goni. Takvi slični primjeri. I onda vi kad imate 2012. godinu, da malo evo pojednostavimo celu priču, ja čitam štampu redovno. Deutsche Welle ima i sada na portalu njihovom, piše 2012. godina, kaže Srbija pred bankrotom. Nema za plate, nema za penzije, nema za socijalno davanja i onda naša ta polazna tačka je takva kakva je. Jednostavno, istorija je takva. Mi uradimo u budućnost, pa smo polako stabilizovali, pa smo razvijali, pa smo onda opet imali i one poplave 2014. 15. pa smo imali koronu, pa smo imali, sad imamo ekonomsku krizu svetskih razmera. I jednostavno, to su ta poskupljenja, ja se slažem, govorim, ali treba stvari gledati onako celovito i treba reći da u ekonomiji nema besplatnog ručka. Neko to mora da plati. Samo se postavlja pitanje to što steknemo, napunimo budžet, kako će ta preraspodela da se, eto, u tom smislu da se vrši i ja se nadam da će to da se vrši još bolje, ali samo veća proizvodnja, veći izvoz može da puni više budžet i da svi budu zadovoljni. I još jedna stvar, sad možda to nije populistički dovoljno, ali svaka porodica, naravno ima slučaja ljudi nemaju nekog u porodici, ali svaka porodica je zasnovana na uzajamnosti i solidarnosti. Ako neko ima decu koja rade, očekuje se da pomogne. Ako ima partnera koji ima nešto veću penziju, onda oni žive zajedno, pa dele troškove i tako. I razni su slučajevi, zaista. Gospodine Rabrenović, koliko košta sada potrošačka korpa za četvoročlanu porodicu? Ja to nisam računao, ne živim u četvoročlanoj porodici, ali sigurno... Koliko bi izašlo? Oko 100.000, zavisno od gradova. Da, evo, vi verovatno imate taj statistički podatak. Znate kako, sve se to može živjeti na ovaj i na onaj način. Prosto ja razumem socijalne teškoće svih društvenih grupa, ali jednostavno u ekonomiji nema ni čarobnog štapića, nema ni besplatnog ručka, ima penzija koje su i dosta veće. Evo vi recite, ta penzija ide i preko 100.000 dinara. Da ne izgovaram sada cifre, znači to zavisi od toga koliki je vaša plata bila. Znači ne možemo sada, opet možda nije dovoljno populistički, ali ja moram ovdje sa stručnog ugla, ako ste vi punili budžet penzijsko i invalidsko osiguranja sa manjom osnovom, ceo život. Ne može sada to da dođe na neku tačku koje... Tako da moramo da gledamo sa svih strana i da budemo optimisti. Ova generacija koja sada stvara društvena vrednost, da mi preuzmemo obaveze i da pomognemo i kroz državu, to su te penzije, i isto kroz porodicu. Ko ima roditelje, malo da se uključi jer su ga oni ceo život pomagali na mnogo različiti načina. Što se tiče ovoga svega, čuli ste šta kaže gospodin Rabrenović, da li ste vi optimista i da li vi kupujete, na primjer, na pijaci? Šta kupujete na pijaci? Da li mislite da je to bolji način snabdevanja? Ja nisam primer, mene leče od kancera od 2002. godine, da moje potrebe su drugačije. Ja idem na pijacu i obaveštena sam kakve su cene, ali ja idem da vidim šta nam je sve priroda dala. I mislim, ako ne mogu da jedem, mogu da gledam i uživam u tome. Ali ja imam jednu drugu stvar koju bih rekla, da ovo što gospodin Grujić i Rabrenović pričaju, ja bih mladim ljudima poručila da oni brinu o sebi i da ne očekuju da ih država zbrine. Da to da država puni budžet pa ćemo svi biti zadovoljni, toga nikad nije bilo. Jer iz tog budžeta da dođe i do 7. milionitog građanina to neće doći sigurno. A kad ste mladi i jaki i pametni, onda vi treba da brinete o sebi. I ako ne nalazite, ali uvek, ako brinete o sebi, onda uvek se nađu te rupe kroz kojih možete da prođete. Da jednostavno ne možete očekivati da će država da zbrine svakog građanina, neće. A ovo što ste rekli da deca su dužna da brinu o roditeljima, pa u nekim porodicama ni oni mladi ne zarađuju dovoljno za svoje porodice, za svoju porodicu. Ima i takve slučajeva, ali ima i drugačijih. Ima, pa to je to raslojavanje koje se vidi preko supermarketa, kako sam na početku rekla, da ako imate karticu, vama je jeftinije, iako vama to ne treba da je jeftinije, jer vi imate dosta para za to. Vi ste veliko ime, da kažemo, mi vas pamtimo i kao velikog umetnika i kao slikara. I kao umetnika i kao slikara, zaista. Iz jednog ugla gledamo ovde. Ajde vidimo šta mlađa generacija kaže po tom pitanju. Da li je Ana negde u redu, na primjer, da vi odete sa vašom, da kažem, primarnom porodicom, detetom, dakle suprugom, u supermarket i kupite za, ne znam, 20.000 dinara potrepštine za mesec dana ili za 2 nedelje, kako god, a da, na primjer, vaši roditelji odu i da prosto oni moraju da kupuju sve te neke jeftinije proizvode za par hiljada. Da li mislite da treba da postoji to neko uzajamno pomaganje ili ne? Postoji, po mojoj porodici apsolutno postoji. I uvek, na primjer, pošto smo relativno svi blizu, svi smo na Novom Beogradu i kada idem i ukoliko sam baš u tom trenutku u kontaktu sa mamom i tatom, ja ih uvek pitam, idem do prodavnica, vam potrebno nešto, ili ukoliko sam kod njih u kraju u prodavnici. Tako da tu mesečnu kupovinu ne imam onako ciljano u smislu, ne znam, tog i tog datuma u mesecu ću da odem, ali odlazim u tu jednu veću nabavku zbog hemije, zbog tih nekih stvari koje mogu duže da stoje i onda naravno na nedeljnom nivou dokupljujem ove neke artikle koji su potrebni, koji se češće troše, ali da, bez daljnjega, uvek sam u tu komunikaciju, sinkronizaciju sa njima, tako je. Ali meni to nešto, prosto je nekde najnormalnije, ne znam, i gde god da sam i gde god, pa ja čak i na poslu, ukoliko idem do prodavnice, ja pitam ili hoće neko nešto da mu kupim, ako idem da kupim nekom od kolega. Evo i sad kada smo bili na pauzi, ja sam uzimala kafu, pitala sam hoćete vi kafu. To mi je apsolutno prosto neki red, nekako mi se to podrazumeva, tako sam vaspitana i naučena. Naravno, nisu to i niti koje cifre, niti će neko da kaže da treba mi kupi, mi uzmi mi to i to, pa da to zloupotrebi neće, ali prosto neka vrsta kulture i osjeća. A kad su, na primjer, neke veće cifre u pitanju, da li ste i tu ponekad na svoju štetu pomagali? Da, apsolutno jesam, ne ponekad više puta i rekla sam sebi da ću da postanem pametnija i trudim se i radim na tome. Nisam još naučila da kažem 100% ne, da me ne grize savest, ali radim na tome, makar izgovorim ne. Pa sad kakva budem do kraja dana i ko je pretekao, pretekao je. Dobro. Mi idemo sada na sljedeći prilog, a to je Crni petak, rasprodaja u svetu. Da vidimo kako je to tamo izgleda. This gonna be enough cards? Sure, maybe. Baby sells 14, here we go, and then unlock the right? Really? Yeah. $20? Yeah. And then I got the last pick made. Good job, Dad. We love Black Friday! We really don't. A u nastavku sledi još jedan prilog, priča o crnom petku. Jeziva priča o Black Fridayu. Black Friday ili crni petak se od skoro odomaćio kao termin i na našim prostorima. Ovo je dan kada trgovci smanjuju cene svojih proizvoda i daju velike popuste. Međutim, postoji jedna nedokazana, ali vrlo jeziva priča o nastanku crnog petka. Navodno, jedna priča u vezi sa ovim praznikom vodi korene iz 1800. godine, kada su prvog petka posle dana zahvalnosti vlasnici plantaža sa juga mogli da kupuju robove po sniženim cenama. Takođe, jedan od mogućih razloga za ovo ime je i zbog velikih gužvi i haosa koji se dešava još od 50. godina prošlog veka u velikim trgovinama širom Amerike. Da li i vi kupujete za crni petak? Evo, čuli smo još neke informacije o crnom petku. Eva, vi pretpostavljam da znate za taj takozvani praznik. Ja sam bila u Americi kad je to bilo i meni se činilo da je to dokaz da ni tamo nije med i mleko život, da je taj crni petak i neka nada da možete kupiti za čim čeznete, a nikad ne možete da kupite. A kad uđete tamo, onda ista prevara kao kod nas, da sve ono što ste vi želeli, toga nema u toj radnji više. Da nije to na rasprodaji. Ali pazite, obično bude neki 100 komada, jel da, pa oni odu odmah, a onda se kupuje nešto drugo. Videla sam razočarane ljude koji su toliko čekali celu godinu da dođe taj crni petak da kupe i kad su ušli, a znate da oni celu noć tamo sede pred radnjom da budu prvi da uđu. Ja ovde nisam dobro videla, ali to je kao, to me je podsjeća na vreme posle Drugog svjetskog rata kada smo za sve stajali u redu. I tako da taj crni petak je dokaz da ni Ameri nisu baš uspeli da sve srede dobro. Ana, vi ste htjeli da dodate nešto? Ja sam htjela da prokomentarišem za ovaj snimak da sam fascinirana. Htjela sam da kažem da sam jednom u životu bila i to sam se slučajno zatekla. I to je još bilo pre možda nekih, pa slagaću, 7-8 godina sigurno. Ja sam bila skandalizovana koliko, kod nas. Ljudi su gazili, sve je bila garderoba po podu, išli su jedni preko drugih, redovi za kabinu, redovi za kasu, izašla sam brže bolje. Jedne godine moja trauma i zato uvek se raspitam kada je i kod nas, vozila sam, sećam se mamu. Od starog Merkatora do Hajata smo nas putovale 4 sata. Znači, svi znaju koja je to relacija, o čemu ja pričam. Za crni petak. Za crni petak. 4 sata sam vozila, ja stala da iđem iz automobila, više nisam znala šta ću od sebe. Rekla sam sad kada je taj dan, ja ne mrdam iz kuće. Znam gomilu ljudi, zaista veliki broj njih koji čekaju stvarno kod nas i uglavnom se odlučuju za online kupovinu i uglavnom je to tehnika u pitanju koji prate pomno ta sniženja i te akcije, ali ja ne idem, nikada nisam išla. Gospodine Rabrenović, ja sam vas htjela da pitam koliko su to stvarno popusti za crni petak, a koliko je možda marketinški trik? Sigurno, dakle, da trgovci opipavaju puls tržišta i oni imaju jednu svoju cenu, dakle, koja zavisi da li je veletrgovina u pitanju ili maloprodaja. Svako se tu ugrađuje proizvođač, jednostavno oni koji daju sirovine, dakle, svi su oni u tom lancu vrednosti moraju da nađu neku svoju računicu. I onda trgovac je zaista taj koji nosi taj preduzetnički rizik, on može i da propadne ako ne proceni pogrešno, pa ta nekakva roba ne ide ili je njegov rival konkurent nabavio neku drugu robu. To su vrlo osjetljiva pitanja i zato jednostavno oni mogu i da uspeju, a mogu i da bankrotiraju u tom biznisu. E sada postavlja se pitanje kako će oni ta pricing policy, dakle kako će onda na tržištu da se ponaša. Kad roba dobro ide, sigurno ne spušta cenu, a kada možda oseti dakle da je potrebno da pojača prodaju ili ako je video da roba nije dovoljno konkurentna, onda se on odrekne. Sad, oni koji imaju više proizvoda, njima je lakše da na jednom proizvodu spuste cenu, da privuku potrošače, kupce, a neko ko prodaje sa jednim, da kažemo, proizvodom, njemu je malo i teško, možda se desi nekada i ispod proizvodne cene. Često smo videli baš velike popuste, naročito recimo na proleće, zimska garderoba, zimske cipele. Vi se onda iznenadite, postavljate postavite se i pitanje pa kako je moguće da je on dao 40%, 60%, gde je tu prostor za tu zaradu i da li je on sada u plusu, da li on gubi, šta on radi. Oni u stvari samo gledaju da se oslobode tih zaliha i ukoliko oni imaju, kako kažu Englezi, ne drži jaja u istoj korpi, ukoliko oni imaju jedan širi proizvodni portfolio, oni na tom proizvodu dolaze do gotovog novca, do keša, a ovo drugo polako uvuku kupca u prodavnicu, pa polako, da kažemo, kroz razgovor sa njima nude i ostale stvari. I to je jedna veština, trgovina je jedna velika veština, ona je važna. Kad pogledate proizvođači, to su kao neki marljivi mravi, oni rade, onda imate te kraljicu sportova u tom poslovnom pogledu, to su vam trgovci, pa iznad njih su još možda bankari, osiguravajuća društva i to je to. Znate, tako da veština trgovine je zaista značajna i treba ubediti nekoga danas u vremenu kada imate mnoštvo konkurentskih proizvoda. A ko recimo ne mora da brine za sebe? Pa trgovac koji je monopolista. To su jedan broj tih nekih javnih preduzeća koja pružaju usluge. Videli smo možda i ovi mobilni operateri, nekad se dogovore, pa sumnjamo i tako dalje, ali uglavnom u potrošačkom konkurentskom društvu, ovo što vi kažete, dakle, jedna od strategija povećanja prodaje je korekcija cene naniže i sada nekada, eto, kad govorimo o tim zloupotrebama, nekada neko zaista malo i podigne iznad pa kaže ja sam sada spustio cenu. Izvinite, mi moramo da vidimo da li je naš gledalac bio dovoljno strpljiv. Dobar dan, da li ste bili dovoljno strpljivi? Da li ste još uvek na liniji? Izgleda da niste. Jesmo. Jeste, tu ste. E, pa dobar dan, bili ste strpljivi, svaka čast. Evo ovako, ja sam ne ja, nego svi mi potrošači smo 1000 puta bili prevareni. Što znači da jedna cena je ispod cena, a ispod te cene je druga ista cena, a kobajagi je to sniženje. I jedno pitanje za ovog gospodina tu što je sad baš u plavoj košulji. Da pitam, kaže, nekima je više odbijano za doprinos za penzijsko, nekima manje. A kako svima 40 godina odbijaju, a penzije 20.000, a niko ne snosi odgovornost? Gde su te pare? Hvala vam na ovom pitanju. Možda je ovo ipak više pitanje za vas. Da, predstavnika penzionera. Pa evo ima, znači, dva glavna osnova za visinu penzije, to je dužina radnog staža i visina uplate. Znači, penzija i penzioni fond, to je posebna finansijska institucija, to nije socijalna kategorija. Koliko ulažeš, srazmjerno od toga toliko i primaš. Naravno, veliki broj, zbog svih ovih, i lepi je šlagvor da izdefinišemo neke stvari što je govorio gospodin Obrenović, da je velika populacija sada penzionera otišla pod nepovoljnim uslovima, radila na nisko plaćenim poslovima. Pazite, da bi to pojednostavio i praktično prikazao, uzmite ove mlade ljude koje rade za minimalnu zaradu. Takih je u Srbiji, to je 47.000. Poslodavac se dogovori s njim jedan broj, još treba dodati 200.000, dogovori se sa tim mladim ljudima, daje im na ruke, a samo na onaj zakonski minimum uplaćuje za doprinose zdravstveno, penzijono i sve što ide. Šta to znači? On jede njegovu budućnost. Mi smo samo učesnici u tom procesu, neka ga prijaviti. Samo trenutak. Znači, taj budući penzioner, kad bude radio 40 godina, sa 47.000 imaće 27.000 penziju, a on će biti u apsolutnoj liniji siromaštva. I mi to mora da promenimo. Što će mlade ljude pokušati, da li može, teško je, da nađe se još posao, da bude neka dobrovoljna štednja, da bi u budućnosti mogao da opstane. Malo pre kada je gospodin Rabrenović rekao, da, činjenica je i tačno da je 2014. godina bila kritična i bila pred bankrotom država. 12. da, i 12. Ali ima neke stvari koje mora da se kažu. Prvo, penzionerima je oduzeto, tim siromašnim penzionerima, oduzeto 840 miliona evra za 4 godine. Onda imate... Možete samo da objasnite. Znači, u cilju stabilizacije privrede Srbije, svi oni koji su primali od 25.000 i više selektivno do najvećeg iznosa penzije, proporcionalno visini penzije, umanjivana je njihova penzija 4 godine, do 2018. godine. Ali recite do kraja, zato što je prethodni režim davao ono što se nije proizvelo. Čekajte, samo malo, ne govorim što je nije davao. Govorim o teretu koji je neko podneo. Znači, suština. Kad ste govorili o društvenoj vrednosti i odnosu socijalnih grupa, da podnese teret tog izdvajanja. Penzioneri su najoštećenija grupa bila na način. Sad i zaposleni, ali posebno penzioneri. Jer pored toga što im nije vraćeno, oni su sada na 46% prosečnog primanja. Ali nemojte da zamislite, ako je prosječna, rekli ste, potrošačka korpa je 100.000, ne za četvoročlanu porodicu, nego za tročlanu. Drugo, prosječna zarada za januar 2024. je bila 95.000. Znači, ako imate medijalnu vrednost, a šta je medijalna vrednost? To je koliko najveći broj ljudi koji prima tu prosječnu zaradu. Znači, 50% ljudi u Srbiji prima 73.000 prosečnu zaradu. Onda vidite koja je to diskrepancija. Šta je suština? Suština da se nađe takav vid politike koja će omogućiti ravnomernu podelu tereta. Mi ne možemo da kažemo da penzioner može dostojanstveno da živi sa 45.000 ako je prosečna plata 95.000. Pa kako to da izvede? Znači, to je suština, to je društveni dogovor, to je podela odgovornosti. Ne može ni da pukne samo po radniku. Mi moramo isto da kažemo da je prošle godine privatan sektor i kupni kapital ostvario 7,5 milijardi profita. Znači, odnos između radnika i poslodavaca nema socijalnog dijaloga, da neko se odrekne nekog dela zarade da bi ovom bilo bolje. I ono što mi mora da uradimo, ne samo kao penzioneri, mi moramo da čuvamo dostojanstvo, ali moramo da čuvamo i vaše dostojanstvo mladih ljudi koji treba da dočekaju te vreme. I Eva je dobro rekla, ne samo da roditelji izdržavaju svoju decu, nego najvećim delom i svoje unuke, jer su prinuđeni tako, nemaju rešeno stambeno pitanje i teško će ga rešiti. O njihovom trošku su komunalnih usluga, drugih davanja, ne mogu da formiraju svoju porodicu i sve to multiplikovan odnos. Još jednu stvar veoma važnu, vidim, mi govorimo o ovim rasprodajama i ovaj odnos. Koliko smo mi, pa kažete, objave jedne cene, a na kasu odete druga. Tako je. To je neodgovornost, to je zloupotreba. I ovaj BTV i drugi sistemi popusta, vi u toku godine imate jedan dan u godini kad je popust neke izuzetno kvalitetne robe ili brendirane, koja je samo taj dan upola ili 40% te vrednosti. Samo taj dan možete kupiti u toku godine i nikada više. I sada, evo, ja sam slučajno jutros pročitao jedan zakon da Francuzi donose zakon o brzoj modi. Šta to znači? Znači, oni su svesni, toliko osnovno pravilo je definisano u potrošačkom svetu, kupi jeftino, nosi dva puta i baci. Ali oni kažu, ne možete proizvoditi svašta. Mora, ako hoćete zelenu agendu, ako hoćete da budete ekološki zaštićeni, morate da uzmete razgradiv materijal, da ne bude najlon, da ne bude orlon, da ne bude nešto što vas guši, što nije udobno za nošenje, da budete prilagođeni standardu, da ne radite male serije. Znate, napravite malu seriju, to se rasproda i šta? Kad će onaj da dođe na raspravu? Sve priču, nastavit ćemo o tome, ali opet bitno je reći i da su penzioneri tokom prethodnih godina i perioda dobijali malo pa neku, da kažemo, stimulaciju od strane države. To su neke stvari koje ne treba zanemariti. Dobijali su vid solidarne pomoći, s tim što, evo, i mi kao udruženje, još i naš pristup, da treba da se da onima kojima je to neophodno. Evo, malo pre smo razgovarali, oni koji imaju veće penzije, preko 100.000, njima ne treba pomoći. To mora da se proporcije naprave koje pošte. Nema je vremena privatno. A mi ćemo pogledati sada. Ako živi u domaćinstvu situirano, ne treba ni njemu. Ali sad se postoje pitanje da li je penzija socijalna kategorija ili je stečeno pravo na osnovu onog što ste vi... Iz Pečenjevce 15 do 5 vozom. Zašto tako radi? Pa zato da otvaranje... da dobijemo nešto kao nagradu prvi, a sad kako će se održiti, a restu i da kupimo ne samo za nagradu. Ana, da li ste nekad čekali otvaranje nekog brenda toliko dugo kao ovi naši gledaoci i naši građani? Nisam. Izvini. Ne, završite. Slobodno postavit ću drugo pitanje. Nisam, ali ja sam htjela nešto prokomentarišem što nije danas tema, kratko, ali hajde, hoćete da mi postavite pitanje da vas ne prekinu pola reči. Htjela sam da kažem, s obzirom da pričamo ovde o starim sugrađanima, volela bih, ja ne želim, koleginice ste mi da vam se mešam, prosto možda ste i namenile da to negde pomenemo i da prokomentarišemo danas, ali pošto pričamo o nama kao potrošačkom društvu, da istaknem roditelje i trendove i to koliko se i roditelji danas za decu u tom nekom osetljivoj i starostnoj dobi, posebno pubertet, danas se zadužuju preko svojih sposobnosti i mogućnosti i zato kažem, ne znam da li trčim pred rudu i da li je trčim, jel da? E dobro, ja se izvinjam. Ali izvinjam, zato što sam se setila jedne situacije gde sam ja prokomentarisala ovu čuvenu, danas 10 puta spomenutu online kupovinu i rekla sam svom komši, ja ovako, i to je još meni bila šala pre slaga, pa jedno 5-6 godine, kaže njemu, ako vamo sad sve možete deci da kupite online, kao jeftinije je, kaže šta? To ne postoji šansa. Kaže, deca donose u školu račune iz 2 tržna centra koje neću da spomenemo, oba se nalaze ovde na opštini. Dakle, donose račune u školu da jedni drugima dokažu da deca kupuju originale i jedni drugima se pravdaju sa ciframa koje stoje na tim računima. Da li je na popustu, nije na popustu, da dokažu jedni drugima, da se takmiče i tako dalje. Odakle to, Ana? Meni je to najstrašnije i ja bih voljela tu da kroz ovaj razgovor pošaljem poruku i da osnažimo roditelje da ne budemo robovi i ovi telefoni, da se ne zadužuju ljudi zato što deca žele najnovije, najlepije. Od uvek smo svi mi želeli. Ana, evo, vi imate sina od 4 godine. Jel kupujete njemu markiranu garderobu? Pa zavisi, kad pričamo, pa šta je sad i markirano? Sad različamo o tome. To su kao brendirane stvari, ili možemo da odete sad, ne kažem, ovako na tezge neke, kupite nekad nešto na tezgi neko i tako. Kupim. Ja se stvarno vodim time, s obzirom da on ima 4 godine i volite super junake sada, gde ja to vidim, ja to kupim. Stvarno se, posebno u tom periodu, isto gde su robovi u tom uzrastu, ja svedočim tome da kupim markiranu garderobu, i onda tuku dete i viču na dete zato što se dete igra u pesku i prlja svoju garderobu zato što su roditelji, možete misliti, to platili skupo i onda ne daju detetu da bude dete zato što su mu to ne znam koliko preplatili i zato što onda on na taj način se haba i to uništava. Pa bolje kupiti jeftinije na kraju, ne morate ni kupiti, možda imate oko sebe u svom okruženju nekog od koga ćete garderobicu u tom periodu naslediti. Jeste vi uzimali od nekoga garderobu i nosili vašem detetu, vam je to normalno? Naravno, isto tako proslađivala potom svojim kumom, uzimala od brata i garderobu iz naje od dece, uzimala onda potom ja proslađivala svojim kumama i prijateljicama i to je sasvim lepo i prirodno po meni i onda dete bude dete, prlja se, igra se, uživa. Vraćam se i na ovu temu, dakle, pričati sa decom i zato što smo mi stalno u toj nekoj trci oko, pretpostavljam, svega što želimo da završimo, to možda čak i nije samo uvek i suva egzistencija, već želimo da danas svi mi budemo i da zadovoljimo i sebe i sve potrebe i sve to u redu, ali da tu ljubav prema deci ne pokušamo da ne kupujemo kroz to što sam rekla, da se zajmimo, dižemo kredite i kupujemo najskuplje stvari, nego da ljubav na onaj način kako su i nas nekada kroz razgovore i kroz to neka lepa vremena, a ne kroz to što će naše dete biti najbolje i najskuplje odeveno i imate nekoga... Drugo pitanje, da, što se tiče turističkih aranžmana i popusta. Da li ste koristili popuste? Jesam, jedne godine sam išla last minute. Samo jedan put, jednom u životu, to je bilo pre 2 godine, ja mislim da... I da li se isplati na to? I uopšte nije bio last minute. I to je jedan jedini put, jedno jedino moje iskustvo. Uvek sam planirala napred odmor i tada mi se tako nekako zalomilo da sam imala tad i to je što je. I morala sam da idem na last minute varijantu. I sećam se da me živo interesovalo kasnije da pogledam koliko je taj aranžman posle... Naprimjer, možda mesec dana, da vidim da li je to zaista ta... Da li sam ja stvarno sad ne znam šta uštedela. Čini mi se da čak bilo jeftinije kasnije, ali ne kroz last minute, nego kroz redovnu ponudu. Tako da sam ja tu prošla loše u smislu da zaista nisam uštedila, ali mislim, meni je bilo dobro, lepo putovanje, sve u redu, ali nije nikako bilo ušteda, ali to je bilo što je. Kako se to desi? Ti turistički aranžmani, popusti, da li su to stvarno popusti, ovo što je Ana pričala? Znate kako svega ima u svemu tome sigurno istine, jednostavno to su marketinški trikovi, da se popusta, onda kad se vidi da roba ne ide, onda se da još malo veći popust. Tako da, jednostavno, to je sve svet u kome živimo. Tržište određuje cenu, da kažem. E sada može da se desi i da se izađe iz sezone možda, ako je vezano bilo za letnji period, onda cena pada tamo na jesen, manja je tražnja, ali u svakom slučaju ja sam jednom bio u Turskoj. Znači, kažete da idemo na jesen, onda na more? Pa uvijek je bolje kad se izađe iz tog školskog raspusta, ako može da dozvoli pre ili posle, to su dobri momenti što se tiče cene, ali opet stvar ličnog izbora. Ali meni se jednom desilo, u Turskoj sam bio na jednom jako lepom mestu i na ležaljci pričam sa susedima i desilo se da su oni u tom istom periodu platili povoljnije taj aranžman preko druge agencije. Tako da jednostavno različite su marže trgovaca. Znači od početka do kraja krez Mihajlove uvek je poželjno. Uvek je dobro obavestiti se ako je nešto značajno, što vi kažete da se prođe. E sada nekad neko i žuri, nije mu stalo. Ako neko dobro zarađuje, on mnogo i ne gleda, ne vodi računa, možda nije ni neki veliki potrošač, zavisi šta se kupuje, pod kojim uslovima, u svakom slučaju dobro je biti, uvijek je bolje biti obavešten. A šta kada smo uplatili novac, a soba i apartman nije ono što smo vidjeli na slici? Šta onda? Ja sam imala to iskustvo. Evo, Ana, neka nam iznese. Pa ništa, stvarno, 2 puta sam imala to iskustvo i oba puta na licu mesta su mi zamenili. Ode se na recepciju, žalila sam se agentu i stvarno oba puta su nas ispoštovali u roku 24 sata. Nije ni 24 sata, nekoliko sata je bilo. Nemojte kofere ni da ostavljate, sačekajte na recepciji i to je bilo to. Da, znači sa hotelom, sa turističkim agentom vi ste to lepo rešili, a ko to ne može, onda on treba da se obrati ministarstvu turizma, ima određeno odeljenje koje se bavi takvim pitanjima. Evo, mi smo videli prethodni prilog, to je bilo pre par godina otvaranje jednog velikog stranog trgovinskog lanca ovde u Srbiji, u Beogradu. Znamo da su ljudi čak kampovali, neki su stavljali one dušeke da bi bili blizu jer delili su se određeni proizvodi, jel tako? Da li ste vi, kažete, bili ste nekad u redovima, prosto sticajem okolnosti jer je moralo nekad tako. Da li se u tom redu više isplati stajati ili se više gube živci? Pa ne znam, ali razmišljam o tome da sva ta naša nemanja, da vi izgubite sebe u toku života od te štednje, od tog prebacivanja iz šupljeg u prazno, da ja više ne znam šta sam ja želela, ko sam ja. To je jedan od njih govorio da prosto to kad nemate, kad stalno morate ono što morate, a ne ono što biste vi na kraju zaboravite šta ste hteli. Meni je sad sve lepo. Ja sad najviše volim što imam tolike godine i to što je moj deda govorio... Evo, koliko vi sad imate godina? Imam 83 godine i 105 dana. I 105 dana. Pa znate zašto? Zato što tu se isto neka prevara događa. Još ćete vi dugo ako Bog da... Ne, ali kako ja mogu imati 83 godine kad sam napunila i kad više nemam? Zato kažem 105 dana. Tako je. Jer jednostavno... Ali ta želja da budemo mlađi nego što smo, makar i 1 godinu, da ja imam 83 godine, a nemam. Potrošila sam. Svaki dan od 83 godine. Ali prosto sam zaboravila šta sam sve zacrtala sebi u mladosti. Kad još nisam znala da će život da me koči, da to što nemam, da će to da mi menja planove. I malo pre kad sam rekla da mladi treba da brinu o sebi, baš sam na to mislila, da ne zaborave ko su oni, šta oni žele. I ja nemam ništa protiv da oni odu ako ovde ne mogu to da ostvare. Ali evo, kažete mi, kako žive danas glumci penzioneri? Pa umiru najviše. Umiru? Da. Ili leže u krevetu i čekaju da umru. A zašto mislite da je tako? Pa ja mislim uopšte da taj koji je izmislio penziju, da je bio najveći zlotvor na planeti, da stare ljude skloni iz života. Jer vi kad odete u penziju, vi jednostavno više ne pripadate nikome. Ali imate neke glumce koji su u penziji i dalje rade. Pa to je takvo zanimanje. Ja isto radim jer babe igraju babe. I moje bore su jako dragocene za to. Baš u ovom filmu Lordana Zafranovića je fantastično. Ja igram babu od 83 godine koja beži iz Jasenovca. Ne 40-godišnje. I tamo bi bilo mnogo loše da ja izgledam bolje nego što izgledam. To je važno da podsjetimo gledalce, dakle, da ostvari se pravo na penziju, primate penziju. Ali ste isključeni iz života. I ako se dogovorite s poslodavcem, tim gde ste bili ili nekim drugim, vi možete da nastavite, da radite i da prihodujete. Pa vi možete... Pa da, ali moje zanimanje je tako. Ima i drugi zanimanja. Ja mogu vam reći da doktore najbolje na onkološkoj klinici su oterali u penziju jer imaju 67 godina i kraj. To je greška aktualne ministarke Grujičić. Ne, to je bilo i pre Grujičićke. I nezakonitim imenovanjem u zdravstvenim ustanovama imala neko... Mene leče već 20 godina i ja to 20 godina. Nakon se leče ljudi koji treba da... Ja sam htjela u vezi sa ovim redovima da prokomentarišemo na temu da ne znači to nužno da ljudi nemaju novca ukoliko stoje u redovima kada se nešto novo otvara. Htjela sam da kažem da je pogotovo i kada su mladi i žele nešto novo da vide, doživljaj, lepo je, atrakcija je. Ne znači da svi stoje zato što misle da će možda nešto dobiti besplatno ili zato što je nešto ekstremno jeftino, već prosto zato što vole da vide, da budu među prvima, zato što je interesantno. Dakle, da ne mora da sve bude i taj moment financijskog aspekta. Poruka je bila da ne zaborave šta oni žele, da to ostvare, da ne padnu u šake ovih, kako ste malo pre rekli, da kapitalizam, neka, niste rekli prevara, nego to je... Podsjeća potrošačko društvo, ali vi ste lepo rekli i ukazali, samo jedna rečenica, pa evo ponovo ako želite, mi se nalazimo na jednom lepom mestu na Balkanu gde se ostvaruje spoj između tog kapitalizma s jedne strane koji stalno podstiče da se čovjek ostvaruje kroz potrošnju, imati i biti tih istočnjačkih kultura, Rusija, Kina, Indije i tako dalje. I čini mi se, ko nađe meru, ko nađe taj pravi spoj između imati i biti, to je prava stvar. To ste divno rekli, tako je, ali zaista onda to je i najteže negde ostvariti. Mi sad idemo na sljedeći prilog, a to je trik sa popustima, da vidimo čega se sve dosete trgovci. Trik sa popustima koji morate da znate. Ako želimo da damo 20% popusta, bitno je da li je proizvod skuplji ili jeftiniji od 100 novčanih jedinica, možemo da kažemo od 100 evra. Znači imamo proizvod koji košta 100 evra i sada, ako dajemo za proizvod koji košta 200 evra popust, 20% je 40 evra. Šta izgleda veće? 40 evra ili 20%? Pa 40 evra. Znači, za skuplje proizvode od 100 evra koristimo novčani iznos, a za jeftinije proizvode, recimo imamo nešto što košta 50 evra i 20% je 10 evra. Šta ovdje izgleda veće? Pa izgleda 20%. Znači, za jeftinije proizvode od 100 evra koristimo procentualni popust, a za skuplje proizvode koristimo popust u evrima. A sada sledi još jedan prilog, a to je kupovina na popustima od našeg dopisnika reportera. Trgovci svakodnevno nude popuste na brojne artikle koji, ako se pomno prate, mogu uštediti kućni budžet u velikoj meri. I dok s jedne strane imamo kupce koji isključivo kupuju kada je nešto na akciji, kojima, kako se to narodski kaže, ništa ne promiče, s druge strane imamo one koji kupuju samo ono što im u datom trenutku treba, nezavisno od toga da li je taj artikal na popustu ili ne. Kad vidim da je nešto na popustu u nekoj od prodavnica, ja procenim da li mi to treba i onda uzmem, ali ne nešto učestvalo pratim. Ma ne kupujem ja baš na popustima. Ja kad rešim, ja u prodavnici kupim. Ekonomisti, međutim, ipak preporučuju praćenje popusta jer se na taj način mogu značajno smanjiti mesečni izdaci. Ljudi koji vode računa o svom budžetu i o svojim visini mesečnih primanja, dobar deo mogu da uštede da prateći razne popuste i razne akcije koju proizvođači, odnosno ponuđači, konstantno nude. Mora se voditi računa o tome šta se kupuje. Znači, one svakodnevne, što kažu, namirnice neophodne za život, tu manje više ljudi i ne vode i niti mogu da svakodnevne te potrebe da podmiruju sa tim, ali kada se vodi računa o kupovini bele tehnike, kada se vodi računa o kupovini namještaja ili tako, dobrim delom može se uštedeti. To su neke uštede, mogu od 30 do 50% od uobičajenih cena. izuzev prehrambenih i drugih proizvoda namenjenih svakodnevnoj kućnoj upotrebi koji su tokom godine naizmenično na raznim akcijama za radnje sa garderobom, belom tehnikom i nameštajem karakteristična su dva sezonska sniženja koja se svake godine organizuju u zimskom periodu od 25. decembra do 10. januara i tokom leta od 1. do 15. jula, a traju obično i duže dok se ne rasproda roba koja neće biti potrebna u narednom godišnjem dobu. Međutim, često se među kupcima može čuti da kod nas ni ne postoje prava sniženja. Građani trebaju da vode računa o nekim lažnim, odnosno fiktivnim popustima, jer se dobrim delom su proizvođači rukovode sa tim da oni unapred već podignu cene svojih proizvoda i onda da kažem, lažno prikazanim popustima faktički se svodi na to da je cena kako je realna i da tu nema nikakvih popusta. Također, jedna od najčešćih zamki trgovaca za koju je zakonom o trgovini predviđena novčana kazna jeste oglašavanje najvišeg procenta sniženja, a u prodajnom objektu je zapravo vrlo mali broj artikala po toj ceni. Zakonom je propisano da kod oglašavanja procenta sniženja najveći procenat može da se navede ukoliko se odnosi na najmanje 1/5 robe. Ono što je veoma bitno znati prilikom kupovine na sniženju jeste činjenica da kupac ima ista prava kao kada kupuje robu po regularnoj ceni. Svedoci smo također i sve većeg broja otvaranja radnji polovne garderobe i ne samo garderobe i tehnike, nameštaje i tako dalje. Negde se nameće pitanje za vas. Dakle, gospodine Grujiću, koliko, na primjer, penzioneri kupuju polovne stvari i da li su oni zaštićeni na neki način kupovinom tih polovnih stvari? Da li imaju neka prava ili nemaju? Pa znate šta, ovdje u prilogu bila jedna veoma lepa konstatacija, to svak treba da planira budžet i on je prinuđen da to radi. Znači, odvaja ono što mu je nužno, bez čega ne može, ono što je izbirljivo, ono što može da bude varijabilno i ono što je negde želja, a što je daleko od ostvarenja. Kod penzionera, ja bih rekao, ne postoji trend mode, trend upotrebe, znači samo sve što je na raspolaganju se nosi, dok se to ne podere i isepe. Prosto rečeno, koriste se sve rezerve da se premosti određeni momenti i te nemaštine, tako da penzioneri kupuju naravno najviše stvari koje im treba za kuhinju, koje im treba za običan život. Garderoba im je na trećem mestu, samo ono što mora, kao i lična higijena. Koriste stvari koje su nosili pre 20 i 30 godina, od kaputa, od odela. Ali dotraje to, znate, mora da se kupi nešto drugo. Pa dotraje, znate šta, pa pogledajte, mislim kad ozbiljno čovjek pogleda, ima i mladih japijevaca, ima ljudi koji mogu sve, koji su potrošački nastrojeni, prihodi im obezbeđuju, prave trendove, drugačije gledane na život. Znate, mi imamo jednu, i to treba biti jako obazriv, mi imamo jednu projekciju ne kakav je objektivan osjećaj našeg života, nego kako na mediji projektuju da živimo. I da kaže sve ok je, sve pogledajte one buvljake kad odite na običnu pijacu. Pogledajte, to su nepregledne... To imaju Englesku i Americi. Ne, ne govorim da nema, nego ne možete da verujete koje se sve stvari nude i šta se sve prodaje. Mislim, ja kad sam bila mala, to je bilo tako isto. Onda, šta se kupe? Znači, stara garderoba, stara obuće, sudovi, razni uslužni predmeti. Sve ono što može smatrate da vam olakšava život i da dođete pod nekom povoljnošću. I nema veliki stepen izbirljivosti. Što ću vas kratko prekinuti. Evo, vi posećujete takve te buvljake, ali tako? Obožavam. I u Parizu Klinjankur se zove predgrađe gde je taj buvljak koji je veliki kao pola Novog Beograda i ima sve što postoji na svetu. A u Frankfurtu je svake subote i nedelje kraj same obale iznesu ljudi na kartonskim kutijama. I ja to gledam kao da sam posetila neki muzej, jer tu ima čudesnih stvari. A kod nas ovde u Beogradu ja ne mogu da živim da ne prođem tim buvljacima. I to je moj penicilin, to mi je najveći lek. A šta kupujete najviše na buvljaku? Pa ja ne kupujem, kupim nešto. Znate šta, kao da kupujem uspomene. Neku šolju vidim koju je moja majka imala, a sad nema ni moje majke ni te šolje, nego samo mog sećanja. I onda donesem kući i stavim i gledam. I to mi je neki dokaz da sam ja nekad bila i mlada. Jer kad dugo živite, onda ispada da sam bila samo stara. Jer mladost ima rok trajanja, a starost nema. Tako je. I ja sam dugo stara. Pominjete već Evropu, zapadnu Evropu. Ja sam često bila prisutna u Švajcarskoj. Tu ne prodaju siromašni siromašnima. Ne. Sasvim suprotno, dakle. Majke čija su deca prerasla garderobu, niz nesu. Stave po 2-3 franka, zapravo evra, majice, znači lepo oprane, ispeglane. I deca to prodaju i deca stavljaju svoju špar kasicu te parice, znači oni iznesu svoje stvari koje su im otešnjale. I to je negde, oni se tako uče da je to neka vrsta, tako se živi. Ali ja znam veliki broj mladi koji vole, koji uživaju u tome. Ja se sećam, pričajem, ovo nema veze čak ni sa kao neka vrsta statusnog simbola i sa pitanjem koliko neko ima ili nema novca. Sećam se, jedna moja poznanica pre nekoliko godina imala, ko sad se sećam čak i šta imala na sebi od garderobe, jednu maslinastu suknju, majicu i ješarpu. I pitala me, što misliš koliko se ovo na meni košta? I ja naravno nisam imala predstavu koliko košta. Kaže 450 dinara. Dinara? 450 dinara, tačno. Znači u second hand shopu? Jeste, otišla i kaže 150, 150 bluza i 150 suknja. I ona, ja znam žena, znači nije ni u pitanje da nema ili da ima manje. Već ona kaže, ja uživam u tome. Meni je to interesantno, meni je to zanimljivo i obožavam. I zašto bi platila više ako ne mora? I kaže, ja volim da se hvalim i skopam. To kaže, meni je toliko slatko da iskopam i pronađem nešto tako povoljno, a lepo. I onda da svi vam pričam koliko sam plaćala. I to mi je veći gušt nego da odem i da kupim za, ne znam, regularnu neku cenu. I uživa žena u tome. A nedavno je jedan došao na Kalenića pijacu gde je veliki taj deo buvljaka i nudi meni, kaže, ali to je Dior, gospođo Ras, to je samo 100 evra. A ja mu kažem, gospodine, vi ste pogrešili. Mi ovde kupujemo zato što nemamo 100 evra. Vi ovde to nećete prodati. Mene su gospođa Eva i gospođa Ana podsjetile kad sam bio mlađi. Živeo sam tu godinu, školsku godinu u Londonu, imao sam stipendiju britanske vlade na Londonsku školu ekonomije i političkih nauka i otišao sam na londonski buvljak i nikad neću zaboraviti, dve stvari sam polovne kupio, kako vi kažete, ima neke posebne čari u tome. Jedan crno-beli televizor i jedan čajnik koji i dan danas radi. Televizor nisam poneo za Srbiju zato što je drugi sistem frekvencije, ali sećam na njemu sam recimo gledao sva ta dešavanja. Ima neke čari u kupovini polovne robe, to ne treba gledati samo kao socijalni status, pa i second hand garderobe i tako dalje. Jednostavno razne društvene grupe imaju razne potrebe. Meni se sviđa što na ovim našim prostorima mi imamo, kako ste vi rekli, što je najteže, mi ipak ostvarujemo jedan miks i imate i biti. Dakle, obrazovanje nam je solidno, a s druge strane trudimo se kroz te preduzetničke poduhvate. E sad malo smo stavili u jednom momentu akcenat na penzionere, što je vrlo značajno, ali evo i gospodin predsjednik udruženja je rekao lepo da od dužine trajanja radnog staža i od visine penzije zavisi i kolika će biti penzija. Ja znam da su se ljudi trudili, bilo je i teško vreme, Srbija je svašta prošla, ali čini mi se da mi ipak idemo stabilno, a evo i vi ćete se složiti, ima penzija i preko 100.000 dinara. Ali ima i ispod 15.000. Gospodine Grujiću, koliko penzionerska udruženja pomažu onim najugroženijim penzionerima sa najmanjim primanjem? Znate šta, tu je izuzetno visok humanitarni rad i jedna odgovornost. Ja bih istakao posebno za vreme korone. I ne možete da zamislite tu izolaciju ljudi, priprema da bude usamljen, izolovan. Čovjek kome nema ko da se javi, nema ko da mu okrene telefon. Njemu je svaka pomoć dobrodošla. Ovaj humanitarni... I to nije pitanje samo novca. Već načina življenja u starosti. Nije samo nova, znate, usamljenost, posebnu percepciju treba imati prema starim ljudima, jer 90% ljudi kad odu u penziju su nepripremljeni za taj novi status. Vi od jednog aktivnog društvenog činioca gde odlazite, kolege su oko vas, radite neki posao koji znači odjednom sa presekom prepušteni ste sami sebi, da će vas se setiti deca i vaši prijatelji, da li ste napravili nešto iza vas što će mu učiniti da vam taj period bude lepši i prosto se osjećate usamljeni. Ili ako ima neke aktivne hobije za to vreme. To je jedna posebna priča. Najveća privilegija je ako odete zdravi u penziju, da možete da imate i dopunske delatnosti, i hobije, i druženje, i to treće doba, kako kažemo, ima mnogo lepih stvari. Da ostvarite one želje koje niste ostvarili, da li je to muzika, da li je to kulturni sadržaj, da li je to neko sportsko nadmecanje. Posebno je važno za njih. Evo, ima ova strategija za treće doba, znači za te ljude preko 65 godina. Znate šta, starenje je biološki proces. To su Ujedinjene nacije lepo rekle, kad napunite 65 godina, vi prelazite u to treće doba. Biološki, no imate mlade ljude stare i stare da budu mlade. Od energije koju imate, šta iskazujete. Ali principijelno, vi menjate kod vašeg života. Ako niste spremljeni, dosta je teškoća. Posebno, ako ste zdravstveno ugroženi, onda je potreba nečija pažnja, nega, da vas neko obiđe, kolega, prijatelj, neko udruženje, da vam dodeli neku pomoć. Taj socijalni, solidarni deo mnogo više znači od vrednostnog dela. Prosto da ste vi u evidenciji misli nekih ljudi, oni koji vas vole, oni koji o vama razmišljaju. Eva, jeste imali nekad neku pomoć od nekog udruženja penzionera? Ne, meni ne treba. Ja sam sposobna da privredim za sebe. Znači niste nikad ni tražili? Ne. Ja sam tražila nacionalnu penziju jer su me nasukali da ja to zaslužujem i onda sam aplicirala, kako se to kaže, i 3 puta su me odbili, jer ta nacionalna penzija isto zavisi od tog 3-članog, 5-članog žirija komisije koja dodeljuje. Da to nema veze vaše zasluge. Ali vi ste i bez te penzije veliko ime, veliki srpski brend i veliki ste doprinu zdali. Ja sam onda prvi put bila očajna, drugi put sam bila besna, a 3. put sam rekla da sam kreten i da više nikad neću aplicirati, ni da mi daju, ne treba mi. Ali znate šta je smešno? Ja imam Amerikanku Snaju i ona dolazi, mi smo u dobrim odnosima, i dolazi u Beograd da me poseti. I ona ne može da se načudi kako kod nas truli paradajzi se prodaju na akciji. I ja sam joj rekla, to niko ne kupuje, da nema veze što je na rasprodaju. I seljak pokuša da proda i to, ali to stoji tu i to niko ne uzme. Pa to je tačno. Evo, ja sam htjela vas da pitam još, da li se cenjkate? Ne cenjkam se zato što u Beogradu je predrasuda i u Srbiji celoj da mi glumci imamo para, da smo mi bogati, i onda ja se više trudim da prođem kraj njih, da vidim, gledam, ali da ne pitam ništa i ne zastajkujem, jer ako pitam, onda će reći, a pa ti imaš para, pa ti to možeš da platiš. A onda kad kažem da nemam, onda hoće i džabe da vam daju. Onda vam neprijatno. Mi smo ovde jako voljeni, mi glumci. To je tačno. Ana, kako stoji stanje u vašoj profesiji? Negde, da li je to drugačije ili se isto smatra kao... Koliko imate para? Ajde, prvo to da... Koliko vas dve imate para? Ajde sada, šalim se, pa sve zavisi, kao i svuda, stvarno, to zavisi od... A ne, da li ta isto predrasuda kao, evo, ona radi na televiziji, evo, ona sad može da plati ovo koliko god. Naravno, da platim sve ovde što se vidi, tako je. I onda, na primjer, za vas, ovaj paradajz, samo 250. Postoje predrasude, pa postoje predrasude i ljudi kada vide, ja mislim, i generalno osobu koja... Sad će ovo možda za nekoga da zvuči, nemam nameru nikoga da uvredim, ali prosto ljudi kada vide da, na primjer, dama, znate sigurno i vas dve, ako ste tog dana malo više ste se sredili, i to odmah ljudi povezuju sa tim koliko novca ima, neko nema novca. A da ne pričamo o ovim nekim drugim kategorijama, pa onda isto tako televizija, mediji, pojavljivanje, apsolutno ljudi su skloni tome da naprave neku vrstu. Znači na pijacu da idemo bez šminke. Idemo na sari zajedno u kupovinu pa da vidimo kako ćemo da prođemo. Drapa, drapa. Ali Dragana, imamo sada još jedno uključenje. Prvo, dobar dan i ko nam se sada javlja? Dobar dan, ovdje jedna baka, penzioner. Ako može da me sasluša i ovaj PIO fonda, baš drago mi je za ove male penzije i sve. Ja sam radila 33 godine, 2 godine sam bila na birovu, pošto je firma prodata i kao uzela socijalni program. Radila sam ko konj. Veću sam platu primala nego moj šef odelenja, ali znači radila sam na normu. Sada gledam u toj istoj mojoj firmi koja je bila najjača i sad je fabrika, nije bitno, ne rade, zaposle se 15 godina radi. Tako isto u srećna vremena kad sam ja radila. Rade 15 godina, matore se zaposle, da kažem stare, i mala im penzija, kukaju, stalno pomoć. Drugo, na selu imaju isto kupine, maline, soku, gaje. Oni uplaćuju 15 godina najniži onaj deo. I kukaju mala penzije. Imaju državnom obezbedi i banju i socijalnu pomoć. Ja nikad od države, sem firme dok sam radila, dobila da idem u banju. Sad kad sam otišla u PIO fond, oni me kaže, a imate veliku penziju, kaže ne možete vi to koristiti. Pa kad ću ja doći na red i jednom iskoristiti od ove države nešto? Evo sada ćemo pitati gospodina Grujića. Gospodine. Da vam kažem, ovo je višeslojno pitanje. Prvo, gospođa koja je radila, i znate, mi nemamo predstavu kad kažete, znate šta znači 40 godina provesti negde u radnom odnosu, najlepši deo, svu mladost, život, porodicu, dok vi date svoj maksimum tamo. I onda je žalosno ako odete, a u prilici ste da niste zbog raznih okolnosti da obezbedite neku pristojnu starost. Sada vezano prvo pitanje ko ide u banju. Pa taj socijalni aspekt, on je uvek dominant. Znači, pretpostavlja se, pošto puno takvih ima. Evo, ja sam u početku ove priče rekao, 62.000 se prijavilo, koji ispunjavaju uslov do tog prosega, do 39.500, a 22.000 dobilo mogućnost da ode. Naravno, to zavisi od smeštajnih kapaciteta, koliko može da primi. Možda bi više, ali ne može više od toga. Drugo, mi da shvatimo da to krvavo zarađen novac, kad kaže penziju, nije to poklon, nije to socijalno davanje. Mi govorimo o 13. penziji, nije to penzija. To je socijalna pomoć koja država za osetljive socijalne grupe daje da bi olakšalo da prežive. Evo, malo pre sam i Evu slušao u nacionalnu penziju. O njima je posebno, oni se isplaćuju preko PIO fonda, to bi iz posebnih sredstava trebala da izdvaja država, ali i tu kriterijume nisu čvrsti. Znači, suviše je to fluidno. Kad vi nešto zarađujete i dajete, to ima jednu težinu. Mi sada kad kažemo, recimo mladim ljudima, mnogo je teško. U Srbiji prosek štednje je negde 6.000. Znate koji je to minimum? Prosek. Onaj koji primi 47.000 ili 50.000, ja ne znam da li može 5.000. Ali moramo se boriti ako bi recimo 5.000 štedeo svaki mesec. 5.000, 40 evra. Posle 40 godina. I imao bi sa time 40.000, 15 godina da primaš kao odloženu potrošnju, odnosno štednju koju si dobrovoljno uradio. I to će bude jedina pomoć. Mi imamo sada mnogo osetljivih socijalnih grupa. Imate recimo 200.000 ljudi preko 65 godina koji nemaju nikakvo primanje. Ali zašto? Čekajte, govori se nešto o tim socijalnim penzijama da bi mogli da se uvedu. Šta se dešava po tom pitanju? Penzija, ona ima osnov rada i po osnovu rada. Znači, to ste vi zaradili iz vašeg doprinosa uplaćivano. Ovo je zaštitni socijalni dodatak. Primjerenije bi bilo da se kaže socijalna zaštita. Ona može da se uradi za sve ove ranjive grupe. A to su one koje fizički su ugrožene i teško mogu fizički da se reprodukuje. A čekajte, ljudi koji su preko muškarci 65, žene 63 i nekoliko meseci. Vi ste govorite uslovima za penziju. Tako je. Oni koji nisu ostvarili tih 15 godina radnog staža. Pa znate, imate tu dve situacije. Prvo, imate ljude koji rade preko 45 godina. Penzija se računa samo do 45 godina staža. I imate oni koji su ostvarili recimo 14 godina, 11 meseci, 29 dana. Fali mu dan. I šta se radi tu? I on nema pravo na penziju. Pa dobro, je li može da plati to? Znate, postoje određene mogućnosti, ali ne možete platiti unapred. Morate to da platite ako taj mesec, pa kada isplatite taj mesec, onda stičete prava za tu penziju. Pa dobro, taj jedan mesec nije nikada toliko... Pa ne, postoje ljudi koji imaju, izvinite što vas prekidam, koji imaju možda 12-13 godina prosto ili čak 5-6 godina. Pa oni, znate šta, njima je odbijano i sad kroz spomenu zakona i to treba se reši. Da oni koji su plaćali ne dobijaju nikakvu naknadu ni penziju. Oni do 15 godina svi kojima se odbijalo ne primaju nikakvu naknadu. Kao i onima preko 45 godina. Ali bilo je govora da će da se uvede ta takozvana socijalna penzija, znači koja će biti minimum. Pa mi radimo na tome i mislim da će se naći, kažem, ne da bude socijalna penzija, mora taj termin da se izgleda. I to bi bio socijalni zaštitni dodatak koji bi bio kao deo socijalne politike, a ne deo iz penzionog fonda koji je definisan iz osnova rada. Znači, da se tačno utvrdi koje ministarstvo isplaćuje, to hoćete da kažete. To je tehnička stvar, a prirodno bi bilo da to isplaćuje Ministarstvo za socijalnu politiku, rad i boračka pitanja, Ministarstvo rada. Evo, samo da možda vi ste to rekli, ali da naglasim, da se nadovežem. Evo, pravo na starosnu penziju osiguranik stiče kad navrši 65 godina života i najmanje 15 godina staža osiguranja. To smo rekli, da. Da, ali treba to naglasiti, to nije tako teško ispuniti 15 godina rada. Pa znate kako, u nekim ranijim, ajde kažemo, vremenima gde su majke obično ostajale kući sa decom, a očevi radili, znači dosta je došlo do promena. Imamo takve situacije. Imamo danas žene koje prosto ne mogu da ostvare pravo na penziju. I ima jedan sigurno manji broj, da, slažem se, ali većina može. A ja sam vas, gospodine Grujiću, htjela da pitam, penzioneri su često meta lažnih prodavaca koji prodaju od kuće do kuće ili preko telefona. Kako da se suprotstavimo tim lažnim prodavcima? Pa veoma teško, znate, mi smo jedna socijalna struktura, vi imate u tom... galimatijas, imate različitih ljudi i obrazovanja i spretnosti i navika i edukovanosti za sve. Imate ljudi koji po obrazovanju od poluobrazovnog do najvišeg stepena obrazovanja i naravno različite njihov odnos prema određenim stvarima i materijalnim dobrima koje nabavljaju i različiti način komuniciranja. Znate, ljudi koji nemaju praksu, dođe vam neki terenski prodavac, ponudi vas, zatrpava sa stvarima kojima možda i ne trebaju i ispiše, vi ste hipnotisani. I kad vam dođu deca... Znači, ubedi pričom. Tako je, kad vam dođu deca i neki prijatelj, vi dođete pameti i onda vidite da vam to nije ni trebalo, da su vam ojadili, da ćete 2-3 godine, da to ili godinu dana plaćati, da će vam negdje stajati. Naravno, dobro je i ima potrebe koji nisu u mogućnosti iz raznih razloga da obilaze, da rade, ali tu treba biti jako obazriv. Treba se iskonsultovati sa najbližim, vidjeti koje je to vrednosti, koje je kvaliteta, koje su obaveze. Jer znate šta, kad napravite ugovor, veoma je teško raskinuti taj ugovor. Sve štete koje nastanu obično su na teret kupca i mnoge neprijatnosti koje su ljudi doživjeli. Prvo što su bili razočarani, drugo što su bili prevareni, jer često nema tih poštenih prodaja, jer je umjesnost, tu postoji i čitava nauka marketinga kako nekog ubedite, a mu neko što treba i što ne treba. Pa i vama se događalo, odete da kupite najobičniju stvar, pa uz to kupite još 3-4 stvari koje ali ono čovek kaže, evo možda će mi trebati, možda, ali neće trebati. A mi do sad nismo nešto puno govorili o nečemu što nam život znači, a to je hrana. I baš sada ćemo sljedeći prilog da pogledamo upravo o rasprodaji, dakle, hrane, znači sniženjima hrane i rokovima trajanja. Ulaskom velikih trgovinskih lanaca u Srbiju u poslednjih godina sve je manje proizvoda sa isteklim rokom trajanja. Nadležne inspekcije kontrolišu hranu od ulaza sirovine, uslova skladištenja do distribucije. Problem sa istekom roka bio je češći kod hrane životinjskog nego biljnog porekla. Za nebezbedne proizvode i one kojima je istekao rok, Zakon o bezbednosti hrane predviđa kazne i do 3 miliona dinara. Trgovci sa dobavljačima često prave dogovor o vraćanju robe, a kada to nije moguće, ona se propisno uništava. U nekim slučajevima proizvodi se doniraju humanitarnim organizacijama. Proizvodi sa isteklim rokom trajanja u prodaji se mogu naći najčešće zbog neodgovornosti, a retko namerno, kažu upućeni. U trci za profitom neki trgovci i proizvođači lobiraju da se uvede takozvani prelazni ili produženi rok trajanja, kažu u potrošačkim organizacijama. Nezvanično, ne samo zbog isteklog roka trajanja, u Evropi se godišnje baci oko 22 miliona tona hrane, u Srbiji oko 250.000 tona. Sve u svemu, važno je gledati rokove trajanja na proizvodima kako ne bismo došli u situaciju da budemo prevareni. Ovo će sad biti pitanje za sve, a prvo za Evu. Eva, kada kupujete hranu na sniženju, da li postoji neka doza onako otpora? Da li ste podozrivi? Da li je taj rok ili nije? Pa ja gledam rok, ali jeste čuli kako onaj reče malo pre da onom što je istekao rok da to ide u humanitarnu pomoć. Pa to može da bude jedan od načina. Pa da, ali kako možete biti tako blagorodni i divni da date ono što više ne važi. Tačno. Ja ne bih pojela ništa što je preskočio rok, jer nekako uopšte mislim da hrana nije samo hrana, nego je i otrov. I da može biti i sveža hrana, da vam loše padne. Tako da ja vodim o tome računa. Vodite računa, da. Jel uvek pogledate, jel okrenete ono? Ja sam sad nedavno baš u jednom velikom lancu bila i... 11. juna će biti 22 godine od kad me leče od kancera. I takvih kao što sam ja, ima 50.000 u Srbiji koji dugo žive sa kancerom. Ali taj kancer je takav da nije to samo organ koji je zahvatio, nego vi ne možete ni da jedete sve što biste jeli. A lekari vam kažu možete sve da jedete, ali vi znate da ne možete. A neko preživi zato što može da jede trešnje, a ja ću da umrem zato što sam pojela 2 trešnje. Na primjer. Tako da ne bih, a pogotovo konzerve nikad nisam volela. Dobro, dobar savjet. Gospodine Rabrenoviću, jeste vi podozrivi kad vidite nešto stoji, pa vidite 50% odjednom, i to baš na kasi? I jel pogledate onaj datum? Meni se neki dan desilo, baš jedna divna čokolada je stajala na kasi koja inače košta 900 dinara i bila je 499. I ja kada pogledam, a ono baš taj dan istek roka trajanja, pa da pojedem pola kila čokolade. Upravo ste, ponekada ima takvih slučajeva da pred istek roka roba pojeftini, nekad je više dana, nekad je baš i dan pred istek roka. Tako da takvih slučajeva ima i jednostavno prodavci tada gledaju da se toga oslobode, ali taj dan, ja nisam siguran da li je to baš taj konačni dan. Nekada oni napišu i da je najbolje best, kaže, najbolje upotrebiti robu, da tada to ne znači preporuka, bravo, to ne znači da je to baš zadnji dan kad je to nešto, nego to je najbolje upotrebiti još neko vreme ona može, čak i neki lekovi, ne samo hrana. Dakle, postoji jedan period kada možda je malo slabije dejstvo ili ide ka tome da ne bi trebalo upotrebljavati. Ali svakako na meni se vidi da ja volim čokoladu i crnu i ovu drugu i tako dalje. Vi biste podlegli ovome što ja nisam. Meni je teško da odbijem čak i kada rok ističe, a što kaže Oskar Wilde, kaže sve mogu da odolimo osim iskušenja. A čokolada mi je jedno od većih. Nikako. A šta ćemo sa zaštitom prava potrošača kad, na primjer, da li tu ima mesta uopšte da se zapitamo da li je sve legalno kada se prelepi baš tamo gde je rok trajanja pa se stavi drugi rok trajanja? E vidite, to je već jedna vrsta ozbiljnog prekršaja i privredni prestup, krivično delo. Dakle, moramo da napravimo jasnu granicu gde su tu crvene linije na nekim marketinškim trikovima, a gde je tu nešto, dakle, kada se uđe u neku vrstu prekršaja, privrednog prestupa ili krivično dela. Znači, to je već svesno dovođenje potrošača u zabludu, a to je jedna vrsta prevarnog ponašanja i zato ja mislim da mi svi treba kao građani da učestvuju u tome. Ako neko ne izda fiskalni račun, ako neko prelepi to što ste vi rekli, da bi zbog svojih pohlepnih apetita došao do nekakvog profita, da prevari i tako dalje. Isto, jednostavno, mislim da tu moramo kao društvo da budemo angažni, što je gospodin Grujić rekao, kaže, daje mi 25.000 preko računa, 20.000 u kešu, treba prijaviti takvog poslodavca, zato što oni oštećuju naš. Isto tako, jedan broj onih kafića tamo na Adi, odem tamo, neće da izdaju račun. Ja kažem, molim vas, izdajte račun, zato što svi mi budemo oštećeni na kraju dana i to je jedna vrsta socijalne nepravde. Moramo da se borimo za jedno društvo koje ravnopravnije nosi taj teret i ne treba podcenjivati značaj poreza, doprinosa i akciza. To je nešto od čega se puni budžet i zato mi moramo se zalažemo za veće punjenje budžeta i onda bi se ravnomernije nosio taj teret svih tih društvenih, socijalnih grupa i svih tih zajedničkih davanja. Kažete mi kako je moguće taj paradoks da, ja mislim da toga nigde na svetu nema, da kilo rezanaca je na pijaci 1.000 dinara, a kilo pilećeg mesa je 400 dinara. Kako je to moguće? A koje su to, Eva, rezanci? To su neki specijalni? Pa ne, draga, nisu nikakvi specijalni rezanci. Jedno jaje je 100 grama brašna. I kako je to 1.000 dinara? Ako je to mala serija i vi želite da pojedete nešto što verujete da je domaće i tako, možda je to neka piletina nekad iz uvoza i tako. Pa ne, ali... Ima i skuplje piletine, pileći file je malo skuplje od 400 dinara na svetu. Nije mnogo skuplje ni to, to je 490. U malim serijama onda je to uvijek skuplje. Ali očigledno istinito, da. Nikad u mom životu nije bilo da su rezanci skuplji od pileta. Eto, to su možda neki specijalni. Jel se vi žalite ili se hvalite? Znači, jeftina piletina, a ne skupi rezanci. Čudim se. Čudite se, tako je. Ana, da li se vama desilo da kupite proizvod sa važećim na izgled rokom trajanja, a da bude pokvareno unutra? Konkretno, to se najčešće desi, naprijed možda sa pavlakom, meni se dešavalo, sa nekim narescima. Desilo mi se, ja mislim, sa rezanim hlebom. I bude buđav, pretpostavljam. Da, bude buđav. I šta uradite u tom momentu? Ništa. Pitanje je da li se vraćam u prodavnicu, menjam, svađam? Ne, ništa. U principu ja negde gledam kako nisam videla to u prodavnici. A kako da vidite, ako je rezan hleb, niste ga tamo otvorili? Nisam, to je tačno, ali nije mi se događalo nikada. Nije mi se događalo ni ovo što ste malo čas spomenuli kao primjer da neko prelepi rok trajanja. Rok trajanja čitam uvek. Obožavam ove stvari na kasi, ja ne znam, kada je pogotovo red i kolona da se plati neki račun i onda bilo šta, nije ni pitanje da li je na akciji ili nije na akciji, ali sve ono što stoji, ja mislim da je za potrošače to najveći izazov. Kada iz dosade kupujemo si žvake, čokoladice, da. A uopšte ti nije potrebno. I što se tiče roka trajanja, ovo što ste vi istakli, apsolutno jeste najbolje, ali ja, iako to znam, iako nema sa kim nisam pričala i ko mi nije stručno objašnjavao ovo što čemu ste govorili, da je to preporuka, da ne može ništa da ti se dogodi. Iako, na primjer, ja se toliko opterećujem tim datumom i nema šanse dan preko, ja ću da eliminišem taj proizvod, na primjer, iz frižidera ili da mirišem ako je nešto otvoreno, da sam stalno u nekom tom strahu, da li od trovanja, da li od čega. Da, stalno kad nešto stoji malo duže u frižideru, ukoliko je otvoreno, uopšte neću da rizikujem. I odmah, iste sekunde, ja to bacim, što je sigurno. Imamo gledalce. Sad čekajte samo sekundicu jednu da Evu pitam. Eva, je se vama desilo da nekad uzmete neki, da kupite nešto i to je pokvareno i da vratite? Ste išli da vratite ili ne? Nikad nisam vratila, isto kao Jana. I šta uradite, bacite? Bacim je, hoću da zaboravim da sam bila neoprezna. Ja sam ovdje izgleda najveće džangrizalo. Vi ste dugo živeli u Švajcarskoj. Nema to veze, ali ja vratim. Imamo nekoga na liniji. Ko je sa nama? Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Drago. Radio sam preko 30 i nešto godina u firmi. Pozdrav svima. Pozdrav svima. Pozdrav i vama. A najviše gospođe Evi Ras. Znači, ona zaslužuje nacionalnu penziju. Evo ja to kažem kao gledalac i sramota bilo ovi što je to nisu dozirali. Znači, ovim putem pozdravljam i predsjednika Vučića da on sam, znači, dodeli gospođi Evi Ras nacionalnu penziju. Mislim da je to zaslužila. A sad pitanje, pošto bi ja punio i imao 40 godina radnog staža, da su mi ovi lažovi i lopovi uplaćivali beneficiran radni staž u firmi u kojoj sam radio preko 30 godina, znači 2 mjeseca na godinu dana beneficiranog radnog staža, radio sam poslove sa posebnim uslovima rada gdje mi je čak šta više i život bio u opasnosti, gdje se radilo i sa kancerogenim materijama. Izvinite, nisam vas najbolje čuli, gospodine, u kojoj firmi ste radili, zbog čega beneficiran radni staž, ako možete samo da ponovite? Radni staž, zato zbog uslova rada. A je to u Srbiji? U Srbiji, u termo, molim... Nismo čuli samo koja je vrsta preduzeća. U Novom Sadu, termoelektrana, to... 30 godina poreze i doprinosa. Dobro, možete nastaviti, samo molim vas utišajte televizor s obzirom da je kasni ton. Jedino sam uključio zvučnik da bih bolje vas čuo. Dobro, dobro, nastavite, nastavite. Termoelektrana Toplana Novi Sad, koja se nalazi u Šangaju, u Novom Sadu, nije mi uplaćivala 30 godina beneficiran radni staž, 2 mjeseca na godinu dana. 2 mjeseca na godinu dana. Ostanite na liniji, jer imamo neki početni, preliminarni odgovor na ovo. Znate šta, on može da pokrene sudski spor ako je dobio rješenja, ako je mjesto proglašeno sa posebnim okolnostima, sa beneficiranim stažom, to mora da se obračuna i na to se plaća i poseban doprinos. Znači, ako su oba uslova ispunjena, on će da ostvari to nakon. Možda ide samo zahtevom. I evo, jeste čuli odgovor, da li imate nešto da dodate? Da im se obrati sa zahtevom. Znači, ako je preduzeće uplaćivalo, obračunato, naravno, on nije dobio, on to može da ostvari. Ali najveći slučaj je da on dobio rješenja da nisu uplaćivali pod posebnim uslovima, taj dodatak. Evo, čuli ste odgovor, pošto vidim da niste više na liniji, čuli ste odgovor naših gostiju, tako da, eto, pokušajte putem sudskog spora, dakle, da dobijete... Prvo sa zahtevom prema preduzeću, može i mirnim putem da uplati, ako ne spor. Najverovatnije nisu uplatili, ovi bi obračunali. Ali isto tako nije loše iz ovog pitanja, jedna načelna stvar, nije loše povremeno proveriti svoj staž osiguranika i koja su njegova prava i šta mu je uplaćeno, šta nije uplaćeno. Mislim da to sad može i putem elektronske uprave da se uradi, da je to savremenjeno, da može da se pristupi preko određenog ličnog broja i šifre, da se pristupi, da se vidi tačno koliko vam je uplaćeno, koliko nije. Može jednostavnije ode na šalter. Ili odete na šalter, kome je to jednostavnije, ode na šalter i može i na taj način. A mi ćemo sada pogledati još jedan prilog, ne precenjivati materijalno. Ne možeš precenjivati materijalno. Ne treba ni podcenjivati, ko će podcenjivati novac. Ali nemoj precenjivati značaj novca. Gospodine Rabrenoviću, da li precenjujemo materijal? Pa znate kako, mi smo pod velikim pritiskom tog potrošačkog mentaliteta koji dolazi jednim delom posebno iz nekih zapadnih kultura. Evo, mi u pauzi emisije govorili smo ovdje fino sa urednicom o tome kako u Švajcarskoj se nalazi mera, kako i onaj ko ima, dakle, ne preteraju količinama hrane i jednostavno čak i garderobu ne uzima onu koja je upadljivo brendirana i tako dalje, da se jednostavno nađe nekakva mera. Međutim, veliki pritisak iz nekih centara iz inostranstva. Isto tako, kada se uzburkaju nekakve turbulentne vrednosti, pa setimo se samo onog perioda 90-ih godina, kada je, kako se kaže, ono plavuša, pajero i pištolj, to su bili statusni simboli nekog vremena. Ili recimo kada neko jednostavno favorizuje nekakve profane vrednosti. I sada zaista nije lako jedno društvo koje ima i tekako veliki broj svojih kvaliteta vratiti u jednu kvalitečenju. To nisu samo procesi koji se dešavaju kod nas na Balkanu. To je jednostavno svuda. Jednostavno, mislim da mi imamo dobre temelje koji su zasnovani u obrazovanju, u kulturi, identitetu, ali isto tako jako je dobro što i vaša televizija daje doprinos tome da se razdvoji žito od kukolja, da se zna šta su to prave vrednosti. vrednosti. E sad, naravno, ne treba bežati ni od potrošnje. Čovjek se ostvaruje u potrošnji. Posebno ova društvo gde je individualistička kultura. Nije to slučajno. Znači, na primjer, vi u Japanu, ako neko kaže, ajde da zapnemo malo posle radnog vremena, zato što nam je kratak rok, interese preduzeća, većina ljudi još uvek nije došao toliki pritisak sa drugog zapada, oni će da prihvate to. Ako u Americi kažete, on kaže koliko ja plaćam za ekstra provredeno vreme ovde. Znači imamo tu dve kulturi, individualizma i kolektivizma, i u proizvodnji i u potrošnji. To zavisi od osobenosti, ali isto tako mislim da je jako važno da i mi promovišemo i kroz školu i kroz medije jednu kulturu gde se nalazi mera, gde ne treba bežati od potrošnje, ali treba uvek podsjetiti na one reči da se malo i našalim, pošto sam ja izučavao razne filozofe. Karl Marx kaže da samo rad i rezultati rada određuju položaj čovjeka u društvu. Naravno, nije on bio svemu u pravu i tako dalje. Posebno je važno na njegova kritika kapitala gde kaže da profit nastaje eksploatacijom radničke klase. Zato su tu sindikati, zato su tu razna udruženja koja se bore da se nađe ta mera u toj socijalnoj pravdi. Ali mislim da je dobro da jedan od zaključaka bude da u ekonomiji nema besplatnog ručka. Govorili smo o svemu tome. Koliko sam uplaćivao godina, kolika mi je bila osnovica za uplatu i tako dalje. Možemo da se potrudimo svi. Ja sam rekao vama u pauzi, rekli ste, kaže, male penzije. Ja to razumem sve i duboko se osjećam sa onima kojima je teško ako nema dete da mu pomogne i tako dalje. Ali jedna porodica s kojom sam se ja družio kao student, znate, to sad, eto, kao primjer, jedan od primjera je, znate, taj čovjek je imao i ženu i dete i on je nosio džakove u, kako se zove, u Luci, Beograd. Znači, kao fizički radnik je bio odškolovao se, postao diplomirani pravnik i posle jedan ostatak, znači digao je svoj socijalni status kroz obrazovanje i posle je radio najkomplikovanije advokatske sporove. Znači, ništa, znate šta je važno? Nije to važno on kao pojedinac. Važno je da mi pobegnemo od tih determinističkih teorija. U redu, penzioneri, stečena prava, moramo da ih branimo. Koliko god može ovo društvo dozvoli. Ali za mladu generaciju koja tek dolazi, mislim da je poruka da ništa nije jednom zauvek dato, da sudbina čoveka nije predodređena i da on borbom, radom na sebi i jednostavno ako se potrudi, može da promeni tu sudbinu, da je preokrene u svoju korist kao pojedinac, a onda to utiče na čitavo društvo. Na čitavo društvo, tako je. Ja sam samo Anu nešto pitam. Ana, ja sam htjela, ali vi ste pomenuli u prvom delu naše emisije. Da li sad u modernom društvu važniji kvalitet ili ime ili brend nekog proizvoda? Pa ja prvo ne znači ni brend kvalitet, nažalost, i ono kada sada pravimo paralele sa tim kakvi su proizvodi bili nekada i kakve su bake, deke od nameštaja, pa je trajalo po 40 godina i evo i ja znam da u kući bake i deke su stvarno nešto što je bilo kupljeno, što je pravljeno po meri u tom trenutku tada, televizor i sada da ne imenujem svaku moguću stvar od tehnike do nameštaja što je kupovano, garderoba čak takođe. Sećam se i tih izreka kad sam bila mala da je moja pokojna baka govorila nisam toliko bogata da kupujem jeftino i da je to tada bilo aktuelno i sećam se kako je ona to meni objašnjavala, a sada niti cena diktira, odnosno znači nužno da će nešto da bude kvalitetno, niti ime, odnosno brand znači da će biti kvalitetno. Tako da ja mislim da to puka sreća i ukoliko neko zna i ume da prepozna da bilo da je reč o nameštu ili garderobi, da je kvalitetno i da će da mu traje neki određeni niz godina, da je to to, ali da nema garancije. Po meni nema garancije. A sad da se vratimo na ono što smo istrčali kao ždreve pred rudu. Za decu i za roditelja. Ne samo za decu, i za odrasle. Dakle, prvo da li precenjujemo materijalno, ali sa aspekta tog, da li smo u stanju da damo previše za neki brend samo zato što je brend, a ne samo, znači, mi obični ljudi, nego i vi koji ste, jel te, poznati i još poznati. Dakle, zbog čega se nameće konstantno taj konstantan neki trend da mora da se kupi skupo, da mora... Ko je to nametno? Jesu to mediji nametno? Ko je nametno? Pa ja ne znam da li su, ne verujem da su mediji. U stvari jeste se jedan period o tome govorilo. Govorilo se više, ali ja mislim da je to isto više sa zapada i da je to više bila ta jedna era, da su to bile možda i čak i te neki period možda u rani 2000-ih kada se govorilo o tome koliko, ali u svetu, dakle i hollywoodske zvezde i ovi oni kako su obučeni i kolike su im cene. Ovo što ste govorili isto me je podstaklo na razmišljanje koliko znamo oni koji itekako novce imaju, ali ne vidi se nigde koji je to brend i to jeste suština. Jer ti ako to kupuješ, uzet ćeš belu basic majicu na kojoj ništa ne piše, radi sebe jer to voliš. A oni na kojima šljašti ona etiketa, ja čak znam i ljude Ja sam svedok bila jedne ženske osobe koja nije skinula cenu sa đona svoje cipele jer je želela da se vidi cena koliko je platila baletanike. Ja to videla svojim očima, dakle nije rekla, kazala. Koliko ljudi zapravo, nažalost, imaju potrebu da se dokažu trećim licima zarad čega. Čekajte, evo sad imamo... Pa zašto? Zato što imaš... Ja bih rekla zato što nemaš jednu drugu vrednost i kvalitet, pa onda moraš preko toga. Mislim, zvučim surovo, ali jeste. Pa jeste, ali imamo tabloide gdje, na primjer, mi bukvalno ono, kažemo, evo, tašno je platila toliko, sat toliko, ne znam, majica je toliko, ona je, njena vrednost, njene, ne znam... Da, kad se podvuče crta koliko košta dobro, da. Dešava uopšte i kome je to uopšte važno? Pa ne znam, da, ali očigledno jeste i evidentno da i kao i za sve, tako i ta roba, u ovom slučaju taj tabloidni neki magazin. Ja bih rekla, to čak iritira. Svoju populaciju koja to voli, koja je to interesantno. Imamo jednu jezivu eru društvenih mreža gde se isto jako diktira da to sve izgleda, to šljašti, da to pršti, da to se ide da velelepno, božanstveno, ali jedna vrsta veštačkog i lažnog sjaja koja je inače pogubno i po mentalno zdravlje mladih i tekako, zato što diktira neku vrstu lažnih trendova gde mladi misle da je potpuno u redu da se voze ne znam kakvi automobili, gde devojčica misle da treba da izgleda, da se sve očekuje, tako vraćamo se na tu priču, ali to da uopšte nije čak ne da nije smiješno, to je tužno, zato što mlade to vodi u depresiju, vodi ih u izgube jedno kormilo šta je realno i koji je pravi sistem vrednosti, koje su realne mogućnosti, šta se može, šta se ne može, šta jeste život, šta jeste ono što je na kraju dana i možda grubo zvuči, ali i obaveza tvojih roditelja, a šta je sve preko toga, lepo ako postoji mogućnost, ali da bi trebalo i ti nešto sebi u životu sutra da obezbediš. Isto to da roditelji danas koji su da dušu mogućnosti, ja znam, oko sebe. Ja uvek kad pričam stvarno o ljudskim primjerima, sopstvenom ili oko svoje okoline, ali veliki broj oni koji su sa 30 godina tek krenuli da rade, dakle, a da su roditelji bili i da grade taj jedan ušuškan i lažni svet za istu tu decu koja je sutra kontraproduktivan za njih, za njihov odgoj i vaspitanje i da od njih napravio sam ostali ljude. Tako da su sve to po meni, dakle, te društvene mreže, ti časopisi, novine, tabloidi, sve to na neki način đuture pravi tu sliku. Da su ljudi postali opsednuti da, na primjer, ja to nikad nisam imala kod sebe, ali, nažalost, velike, većina ima, da nesvesno uzmeš nekog odmeravaš, da gledaš, da zagledaš, posebno žena. Da vidiš koliko košta to na njemu. A koliko to može biti iritantno za penzionere koji, na primjer, eto, odu u second hand shop pa kupi sebi nešto? Znate šta, ja sam htio jedan fenomen, mnogo je važnije od samog položaja penzionera. Ovo, kad je, ajde, 1989. godine pao Berlinski zid, pobedio kapitalizam kao svetski poredak. A posljedica toga, pobedila je neoliberalna kultura življenja. Znači, nema socijalne države, nema empatije, nema samilosti. Ti vrediš onoliko koliko imaš. I to je vezano zašto nema besplatnog ručka. Jer sve košta. Znači, pojedinac, ovo o čemu pričate, on je postao briga društva i društvenog interesovanja. I to je ono što nas razlikuje, ono što mi bolujemo dok o tome pričamo. Znači, živjeli smo u jednom drugom miljevu. Živjeli smo gdje je ta socijalna linija bila jako izražena. Gdje ste imali i topli obrok i regrese, i gdje ste imali stanove, gdje ste imali besplatno obrazovanje, gdje ste delili zajedničke banje, lečilišta. Sve to što čini neki zajednički stan. To se odjednom promenilo. Nešto se zadržalo, hvala Bogu što jeste. E sada, isto to što je kod nas mnogo surovije, da jedne, znači došlo je do takve surove podele da neki imaju neograničeno i u onim velikom broju koji pričamo ne mogu ni osnovne stvari da priušte. Imamo recimo primjer u Švedskoj koji su 1974. godine prepisivali naš model to socijalnog blagostanja. I kod njih imamo isto da taj model živi danas. Šta su njihove želje? Kraća radna nedelja, veća primanja, znači oni ne rade 6 dana, rade 4 dana, da imaju veća primanja, više slobodnog vremena i veći stepen potrošnje. Ali oni su došli, znači, uređenje države da ostvare to pravo. Mi smo sada, evo, sve vreme ovo što smo pričali, ove anomalije koje se događaju, je kao posljedice, to je i nervni nervni stres i to i društveni stres, da vi u vašoj glavi prihvatite takvo ponašanje, kažete, i još ima onaj recidiv, ma neće moje dete, daću sve od sebe da se ne razlikuje od druge dece. Vidite, pa vi želite to da nose na grudima, oni koji mnogo imaju, oni to nose za vratom, jel tako? Mi mora to da prebolimo, mi mora da nađemo taj amortizer koji će te krajnosti da pomiri. Inače, kad bi pitali mene, uvek sam za deo socijalne pravde i kvalitet života. Ako veći broj ljudi živi približno, dobro ili standardno, taj je model najbolji. Sad je nama najteže, pobedio je kapital, on je otres ovo. To sindikati su nemoćni, pa vidite koliko 1% ili 0,89% svetske populacije, manje od 1%, drži 89% svetskog kapitala. Da li možete zamisliti koliko je to odnos? Ali ja moram da vas prekinem, samo da kažem još nešto. Naprimjer, putujući po Evropi, ne mogu da kažem da vidim razliku u snabdevenosti automobilima, znači, u drugim evropskim metropolama i u Beogradu. Jeste, znači, Beograđani voze izuzetno skupe automobile. Oni voze auto, prosek starosti 2 godine, mi 18-20 godina. Pa ne bih baš rekao da vam pravo kažem, ti neke automobili su... Mi samo vozila voze nego kod nas. Atina, na primjer, ja sam bio zimus. Evo, sad to ću to da vam kažem. Beograđani voze izuzetno skupe automobile. Evo, odakle nam pare? Pa znate šta, nemojte vi, evo na sajmu se raspodala, ali shvate tih 5%. Ali nije to 5%, to je veliki broj. Znate šta, ako bi bili, ajde ovako, da pojednostavimo priču, ako bi bio veliki broj, mi bi onda bili jako bogato društvo. Ako veliki broj možda primjer to materijalno dobro... Raste standard u evrima. Ne znam da li raste standard, ali ja jednostavno vidim veliki broj skupih automobila na ulicama. I to je prosto... Povećava se, srednja klasa se povećava u zadnjih 10 godina. U Beogradu je 100.000 ljudi. Da, ako 100.000 ljudi ima, onda vi po ulicama vidite fantastične automobile. Ali u Beogradu živi 2,5 miliona ljudi. Tako, to je 20% populacije. Ima i nas koji se vozimo u gradskim prevozima. Ali od 2,5 miliona je 5% jako mnogo. A mi imamo sada još jedno uključenje. Dobar dan i ko nam se sada javlja? Dobar dan, da li se čujemo? Da, da. Da li nas čujete vi? Mi vas dobro čujemo. Da li nas čujete? Izgleda da ne. Izgleda smo gledalca izgubili. Vjerojatno će se ponovo javiti na kraju svoje emisije. Evo, kad smo već kod ovoga, još samo jedno kratko pitanje. Ko to nama nameće trendove? Ajde sad, znači, evo, kupujemo najviše na popustima. I ti popusti, da li su i to neki trendovi koje smo mi uvezli? Globalna kultura preko interneta, mas mediji, sigurno filmovi, sve to što gledamo. Dakle, i uopšte ta jedan model, dakle, da se čovek kroz, recimo, kroz reklame, stalno se šalje poruka da se čovek usrećuje time što će da se materijalno ostvari da potroši nešto. A sad smo čuli što je kaže Vladeta Jerotić, je li tako? Vladeta Jerotić je bio čovek koji je bio dosta obrazovan i znao je o tim važnim temama na jedan popularan način da pojasnite pojmove i to je dobro što je on uradio jednu prosvetiteljsku ulogu. Ja bih dodala jednu rečenicu na temu ovoga roditelja i deca samo da u redu je i lepo je i daj Bože da svi imaju što više, ali da vode računa koliko ulažu, koliko daju i koliko kupuju svoje deci, jer kako je da ona čuvena naša, najteže imati pa nemati. Sutra se ne zna šta će biti, jednog dana stasati i da li će oni moći da opravdaju to nešto što će im roditelji iz neke druge namere u tom nekom silnom preterivanju i onda to sutra može da ošteti isto njih u nekom periodu odrastanja. Dakle, da umereno, ali da nam se ljubav svodi na prvo mesto na zagrlje i reč, slušanje, priču i poštovanje, tako je, da se gledamo u oči. I objasniti detetu da nije sramota kupiti na popustu. Tako je. Pa nije. Ali da isto tako ne bi trebalo da gledaju svoje drugare prema tome imali neko više ili manje, da nije sramota ne imati i da je najvažnije kakav je neko čovjek. Ja moram da dodam još jednu rečenicu, znam da ne bi trebalo o sebi, ali ja imam 6-godišnje blizance i onda mi kad idemo gledamo te neke radnje, igračke gdje su, a mene čerkica pita, mama je on na sniženju? Ja kažem, nije još, sačekat ćemo još koji dan da vidimo. Tako da... Obe ste u pravu jer je zaista pogubno u raznom uzrastu, naravno, pogubno je deci omogućiti sve, onda im se ne ostavlja prostor da se oni ostvare, da se oni za nešto bore. Tu potpuno upravo. Gubi se i ambicije i želje. To je tačno. Neverovatno okruženje sa toliko brojem informacija raznih vrsta i namjena, od deci, od igrica, od spotova, od raznih sadržaja, da ih treba da vas pitate vezano to za potrošnju, za standard življenja, za sve ono što čini život. A teme svih tih vrednosti je porodica. Ali u svemu tome ne treba zaboraviti da je život ipak lep. Pa lep je, kad ga lepo organizuješ, mnogo je lep. Ne mora se organizovati ništa. Možete ovako sedeti ko žabac i gledati i vidjeti. Ma gladan ne možete da sedite ko žabac, to je mnogo teško. I ko nije gladan čovjek ima samo jedan problem, onaj koji svaku sreću možete da ispunite ako osjećate zadovoljstvo. Ali ono što je moj deda govorio, to je tačno, da sve što je za pare jeftino je. Ovo sunce koje gledam ovde u Telemasteru ne košta ništa, a jako je. Ali lepo deluje. I svaki dan zalazi. Važna tema i lepo je što smo je sagledali sa više aspekata. Ja bi se samo u pola rečenice nadovezao kad je onaj čuveni Aleksandar Makedonski na konju stao pred Diogena i kaže šta da učinim za tebe, veliki si filozof. Kaže malo se samo skloni, zagledaš sunce, tako je. Pa dobro, možemo negdje da se složimo da su neke najlepše stvari u životu zapravo besplatne i to je ono što može da bude i poruka i današnje emisije. A to da li ćemo da kupujemo najviše na popustima ili nećemo, negdje ostavit ćemo da nam bude... Ili na buvljaku. Ili na buvljaku, tako je. Da li ćemo da se cenkamo i da ćemo... Da stojimo da čekamo da se nešto otvori. Jeste, to je negdje naša lična odluka. Milena, šta bi ti rekli, jel ti voliš te popuste? Pa što da ne, svi ih vole, ali mislim da ovaj Rabrenović me malo me zbunio što se tiče tih popusta. Da li je to marketinški trik ili nije da nas povuku? Jel više potrošiš para kad ideš na popust, nešto da kupiš? Više potrošim. Mislim da to svi urade. A ja samo se zahvalim našim gledalcima. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program Happy televizije.